Pozdrav, dobrodošli u još jednu epizodu Melos podcasta sa pola glasa, ali puno volje i Alana večeras. Želimo da pričamo prije svega o zdravlju, ali i o tome koliko se snovi zaista mogu ostvariti kada zacrtate svoj cilj Onako definišete ga Precizno, kada ste spremni Na puno odricanja, kada ste spremni Da date zaista, zaista Onako najviše od sebe Mnogo volimo da pričamo sa našim Sagovornicima koji dolaze Iz bara, koji su Profesionalno toliko ostvareni I spremni negdje da se nama Dijele dio svog životnog puta Životnih lekcija, pa i životne Filozofije, zašto da ne I sad u, u jeku ovih rest respiratornih virusa i već kakvih već ovaj, reći će nam doktor precizno, najbolji sagovornik na, na razne teme pa i na, na ove večeras je doktor, specijalista otorina laringologije, dr. Marko Stojljkov, ali i hirurg. Ja ne znam jesam li sve to dobro rekla. Te titule osjećam da nisam dobro posložila. Dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, čast mi biti gost u vašem podcastu. Moram reći da je ovo jedna veoma originalna i lijepa najava. Zaista mislim da si prilično zaokružila nekako, ovaj, da kažem, moj život u, u toj rečenici. Pa negdje osjećam kad smo, kad smo se pripremali za ovaj razgovor, Uh, rekli ste mi da ste stvarno oduvijek uvijek htjeli da, da budete zapravo hirurg. To je bila prva želja, je li tako? Kako u stvari izgledalo djetinstvo jednog budućeg doktora? Kad se je probudila ta želja za, pa, za medicinu? ovako ja sam, da kažem, više puta imao priliku da o tome govorim i isticao sam kako jedna zaista ozbiljna životna okolnost zapravo predjelila, sada kad malo pogledam unazad, cijeli moj život. Naime, meni otac 1998. godine, 1998. godine imao zaista jedno teško životno ugrožavajuće stanje i tada su mu ovaj, neurohirurzi na VMA uspjeli da spasu život i ja sam tada zacrtao da ću jednog dana ovaj, na neki način to uzvratiti našoj zajednici i od tada sanjam da ovaj, nekome spasim život. Također, ispred rade dok su se ostala djeca negdje igrala sa ovaj loptom, da kažem, žmurke. Ja sam imao par nekih praznih plastičnih špriceva ovaj, i pokušavao sam mm -hmm. na da imam injekciju. Tako da eto, nekako se rodila i ljubav prema jer mi i majka, zdravstveni radnik. Mm -hmm. ovaj, tako da nekako vođeni tom željom, kažem, od djetinstva uspio sam da ostvarim svoj cilj. Čak sam i ovaj, u osnovnoj školi na temu šta će biti kada porastem, napisao jedan pismeni zadatak i mislim da je to jedini put kada sam dobio pet iz srpskog jezika i ovaj, napisao sam da ću biti ljekar. Tako da mi mnogi moji drugovi iz osnovne škole sreću danas i rado se prisjećaju toga i ovaj, pitaju me da li se sjećam tog pismenog zadatka, naravno da se sjećam. Da, ritko, ritko, se desi i mislim i zaista to bude negdje i veliki uspjeh da neko ostvari taj svoj san, a da ga je sanjao još u osnovnoj školi. Negdje se svi tražimo još u srednjoj školi, otprilike preispitujem odluke da li je ovo možda dobro da upišem, da li će mi biti unosno tada već razmišljamo i o tom finansijskom aspektu, ali meni se čini da ste imali prilično zacrtan taj cilj i onda su se morali te i ocjene u srednjoj školi dovesti do perfekcije, ali tako ako se misli upisati medicine. Kako da ja mislim da sam ovaj, u osnovnoj školi imao veliku sreću, mislim da sam i to negdje od oca nastidio, tu matematičku inteligenciju i nikada nisam dobio manje od pet iz matematike u osnovnoj školi, a to nekako i ostale ovaj nastavnik opredjeljuje da daju, mislim, ocjenu više na račun te petice iz matematike. A upravo... Pitala sam neke, kažu da je stvarno ta. A, dobro. <laughs> e, da, upravo kao što si ovaj rekla, smatram da su neke dvije najvažnije stvari u životu čovjeka za neku apsolutnu sreću, najbitnije je da ovaj otkrije profesiju zbog koje je rođen i naravno da nađe srodnu dušu. Tako da ja mislim da je taj neki životni moment meni donio ovaj veliko olakšanje u smislu traženja sebe i da mi nekako životni put bio zacrtan dosta rano i eto da sam imao da kažem neki način i sreće da svoju bijeli profesiju koja mi je jako, jako volim otkrijem još da kažem tako mali. Tako mali. A je li bilo tu sporta? Koliko, koliko je jednog dječaka budućeg doktora interesovao sporta? Rekli ste da se, da se djeca igrala ove, lopne. To je stvarno bilo drugo vrijeme. Nekako yes. i ta igra bila ove, bezbrižnija. Ne kažem da je danas nešto komplikovanije, ali definitivno drugačije jeste. Ka, kako su izgledali ti, ti dani u djetinstvu? Pa naravno, ja sam jako volio jeli, loptu kao i svaki dječak i imao sam privilegiju da je tada to je svi smo imali privilegiju da naše djetinstvo bude bogato jer je puno djece bilo ispred zgrade svakoga dana, su se igrale neke druge igre, pored košarke i futbala koji je bio standardan, ovaj, da kažem, neki sport ispred zgrade, igrale se i odbojka, rukomet, pa čak i ragbi, izučavali smo i pravila ragbi, ako smo bili tek osnovci pa smo igrali neki hokej, improvizovanim štapovima i teniskim lopticama, ovaj, tako da je sport bio itekako prisutan, ali, nekako... ali ste mi rekli, bio sam dobar, podjednako za sve, ali <laughs> jeste. medicina je bila glavna, tako da me sport nije nešto pa, pretjerano, ali nek... ste uvijek, od uvijek i sada ste ostali da. nekako u tome. Da, da. Jednostavno, uvijek sam volio zdrav život, ali moram da istaknem to da smatram da ovaj dolazim iz jedne porodice gdje uvijek jedno dijete bilo više za školu, drugo za sport. Tako je moja <laughs> sestra bila ekstremno talentovana za stovni tenis i više navrata bila da. šampion naše zemlje, ja sam par treninga stonog tenisa imao i onda me nekako to više nije zanimalo, pa sam ovaj, prošao na futbal, pa mi je to nekako bilo prekomplikovano, preveliki teren za nas 11, jeli klinaca, uh -huh. pa sam se našao u košarci, tu sam se da kažem najduže zadržao kao neko koji je baranin, ovaj nekako nam je ta košarka u krvi tako da sam košarku trenirao sigurno više godina i smatram da sam solidan basketaš i dan danas ali jednostavno bio sam za svaki sport pojednako dobar i kad god je falio neko za fudbal rukomet uh -huh. ne znam odbojku košarku uvijek su me ovaj rado zvali da popunim to neko mjesto ali nisam bio ekstremno dobar ni za jedan sport što negdje smatram da kažem ovaj, štetom jer je mnogo ljepše, jeli, ukoliko je čovjek ekstremno talentovan za neki sport pa se u njemu ovaj, da kažem, pronaći. Pronađe. Hoćemo Oćemo li dalje, interesuje me taj prijemni odlazak na prijemni za, za medicinski fakultet. Pretpostavljam da je izuzetno rigorozan. Kako to izgleda? Pa, Kako su tekle pripreme? Ovako, da budem potpuno iskren, ja kada god nekome pričam o svojoj pripremi za prijemni ispit na medicinskom fakultetu, niko mi ne vjeruje, ja sam taj prijemni nispi da kažem dosta ovaj, kratko spremao. Nekako sam kao gimnazijalac ovaj, na četvrtoj godini znao sam i osjećao sam da ću upisati medicinu, ali nisam bio naročito predan da svoj prijemni ispit spremam godinu danu nazad, kao što je recimo to bila praksa ostalih studenta koji su ovaj, upisivali prijemni. Jer je ta priprema zaista, da kažem, obilna, obuhvata biologiju i hemiju trajenju sve četiri godine. Ovaj međutim ja sam nekako bio prilično da kažem obuzet i smatrao sam nekako tragično ovaj kraj, kraj taj, te gimnazije jer sam smatrao da se kao društvo nekako osipamo da više nećemo biti noko po jako sam volio svoje drugove i dan danas ih volim jedan od njih je moj jeli vjenčani kum ovaj tako da sam dosta zaposlio spremanje ovaj prijemnog ispita i onda se desila jedna komična situacija kada je je li negdje ovaj, nakon kraja ovaj, maturske večeri, narednog jutra mene je moj otac pitao, jeli, šta ćeš ti ono da upišeš? Ja sam mu rekao, ja ću upisati medicinu. On je mi rekao, ti ako postaneš doktor, ja ću postati astronaut. <laughs> tako da je ovaj, skor je Niste dobio jednu... Niste bili jedno... dovoljno disciplinovani iz ugla jednog <laughs> nisam, vojnog lica. Nisam, moram da kažem da nakon perfektne osnovne škole ovaj, je gimnazija koja nije bila baš, da kažem, toliko uspješna. Bio sam dva puta, odličan dva puta, vrlo dobar što se negdje smatra za neuspjeh, je li? Ovaj nakon osam odličnih godina. Ako imate ambiciju da upišete medicinu. Jeste, to, ali... jeste, mada to svakako nije, je li, slučaj. E, onda sam ja ovaj se zainatio i svakog sam jutra ovaj pješkio, je li, sa Topolice išao do Rene gdje je tada živjela nastavnica Leposavić i mm -hmm. punih mjesec dana, svakoga dana sam išao ovaj, da vježbam zadatke iz hemije, U vremenu sam paralelno učio biologiju, tako da sam uspio 28. juna na Vidovdan ovaj, 2007. godine da položim prijemni ispit i da čak, da kažem po znacima navodu, upadnem na budžet jer to mi zovemo upadanjem. Ovaj, mi koji smo jeli ispod liste, sjećam se da sam bio negdje preko 200 na prvoj toj listi, a oko 60 kada je ovaj prijemni ispit se završio. Znam da sam bio čak i ostvario bolji rezultat iz hemije nego iz biologije. To je bilo nekih 27 pojene iz hemije, 24 to iz biologije. To se spremanje <laughs> 30. Jeste, bio sam uporan i ovaj, tako da sam uspio da upišem medicinu ovaj, na univerzitetu u Nišu. Ne, sjećam se da ste mi rekli da, da ste tražili tu neku simboliku u tome da ukoliko prođete prijemni, da ćete znati da je to vaš životni put, ili tako? Znači, mi, pa ja eto moram da kažem da sam svakako ovaj, religiozan, da sam se negdje u tim ti u tom, ovaj, da kažem, periodu obracio Bogu i nekako sam želio da ukoliko bih nanio zlo nekome ovaj, radi, čineći ili radići kao ljekar da ipak ne prođem taj prijemni pa da upišem recimo neki dif obzirom da sam iz svih sportova podjednako dobar, a ukoliko ću svoju profesiju bavljati odgovorno ili savjesno da ipak taj prijemni prođem tako da nekako Eto, toga dana... Da, prolazak ste smatrali negdje nekom simbolikom, yes, nekim yes, znakom. Jesam, mislim da sam to iskreno želio i da sam zbog toga imao je li, i nekako naklonjenosti i zvijezda i ne znam i Boga i uspio da taj prijemni prođe. I onda neka u gimnaziji, na fakultetu ste bili pa, baš onako do dobar student. Sjećam se recimo, ovaj, da kažem ta neka anatomija je bauk za sve nas na prvoj godini medicine i ona je nekako da kažem i prekretnica. Uglavnom, položena anatomija je bila znak da će se studije nastaviti. Mm -hmm. Anatomija koja bi bila je ne položena bi bio znak da se otprilike negdje od medicine odustaje. Ja se sjećam svog prvog ispita iz anatomije koji sam da kažem pao, nisam položio iz prve, ali sam prije toga položio dva predmeta i tu mi je dosta pomoglo da kažem gimnaziji matematički smjer ili prvi predmet koji sam položio u medicini bila medicinska statistika koja je jako bila slična sa matematikom i tu sam dobio čistu desetku nakon toga deset iz genetike, iz drugog puta sam položio anatomiju i onda sam već bio siguran da ću medicinu završiti. Da ste završiti. Yes. Uh, I onda pet godina nije, nije malo, ali u roku, jel tako? Žel? Da, da, jeste medicina, ovaj kompletan fakultet traje šest godina. Uspio da, sam da šest. to završim u roku ovaj, 2013. godine u septembru, a kako sam rođen u novembru, tada su da kažem negdje ovaj moji mentori i ovaj profesori na diplomskom naglasili da sam ja najmlađi ovaj, ljekar formirani na tom univerzitetu u posljednjih nekih deset godina fakultet. Ba, sjajno. Uh pet godina mi je ostala ovaj, u glavi, da znam da medicina traje šest, ali mi je pet ostala u glavi jer smo razgovarali o toj petoj godini kao jednoj prekretnici kad ste prosto postali svjesni da ste jedni drugima na fakultetu ne prijatelji, već konkurencija. Jesmo, nikada neću zaboraviti to jedno predavanje ovaj, na petoj godini, naravno fakultet je kao i svima i meni protekao jako lijepo, stekao sam brojne prijatelje sa mnogima sam ovaj, u kontaktu i danas i redovno se posjećujemo eto sada smo svi negdje porodični ljudi pa imamo i neke nove zajedničke teme, ali se rado sjećamo studentskih dana jer moram da napomenem da je Niš jedan grad koji je, ovaj, da kažem, vodi veoma živ uh, kafanski život, <laughs> tako da smo imali nebrojeno puta lijepa druženja u tim Niškim kafanama ovaj, i studije su protekle jako lijepo, kažem, do te pete godine kada nam je jedan od profesora na fakultetu rekao, Pogledajte kolegu do sebe sa svoje lijeve strane i sa svoje desne strane. Ovaj, samo jedan od vas će raditi u svojoj zemlji. Nažalost, takva je statistika da od recimo 200 ljekara koji se formiraju u toku godine, otprilike njih 30 do 40 nađe ovaj radno mjesto u svojoj matičnoj zemlji, dok je ostalih 150 prepušteno da se snalaze, da kažem, da traže sreću po svijetu. Ovaj, tada smo mi negdje postali svjesni situacije i mnogo nas, ja da kažem jedan možda sam od prvih koji je odmah krenuo s učenjem njemačkog jezika i dok sam još bio na 5 i šestoj godini ja sam postigao taj nivo B2 koji je bio dovoljan za odlazak na rad u Inostranstvo. Paralelno sam polaganjem ispita i učenje ove strane jezika. Tako je, moram da kažem da u tom periodu nisam <laughs> pogledao nijednu utakmicu Lige šampiona jer sam redovno išao s ridom i petkom ovaj, na časove njemačkog jezika tako da, eto, tako... Da to ta je, je peta neka... godina bila nekako otriježnjujuća. Jeste, jest, ovaj. postali smo svjesni da ćemo kroz godinu dana da. morati da se bavimo ozbiljnim poslom i da ovaj, ćemo biti prepušteni, da kažem, sami sebi u smislu pronoska radnog mjesta. I dobro, završili ste dakle u Nišu, na Medicinskom fakultetu, svoje studije osnovne i kuda onda? Šta onda? Čeka li vas negdje odmah taj posao? Mislim, ja znam kako je bilo, ali šta, šta da kažemo koju poruku da pošaljemo onima koji su sada na tim studijama ili koji tek žele da upišu studije medicine desi li se i u koliko slučajeva se desi da odmah imate neki angažman eto da kažemo pa iskreno da budem ja mislim da se situacija ovaj, drastično promijenila u odnosu na period kada sam ja završio fakultet do današnjeg dana mislim da se čak i specijalizacija i posao nalaze dosta lakše eto da na neki način da kažem utješim svoje mlade kolege uz želju da se naravno jeli vrate u svoju zemlju i rade ovaj kod nas, mislim da je na neki način ovaj lakše, ali moram da priznam da nisam bio svjestan tog momenta kada sam upisivao medicinu, pa čak ni na trećoj, četvrtoj godini peto, i petoj, svi su me tapšali po ramenu, bit ćeš naš ljekar, bit ćeš naš doktor, a onda sam jednostavno, kažem, negdje u razgovoru s svojim prijateljima, roditeljima postao svjestan činjenica da ću se vrlo teško zaposliti u baru, da, no. iako mi je majka, kažem, zdravstveni radnik, medicinska sestra, otac mi je tada već bio, jeli, već deseta godina vojni penzioner, tako da na neki način nisam imao pomoć, ja to moram mm -hmm. da istaknem da, jeli, u baru nisam imao neku specijalnu adresu na koju bih mogao da se obratim, a i da kažem, od menadžmenta tada i barske bolnice mogu slobodno reći, nisam našao ovaj, neko razumijevanje. Mm -hmm. Bar je zaista specifična sredina u kojoj veoma teško, ovaj da kažem, ljekari iz Bara <laughs> pronalaze svoje mjesto. Ovaj tako da eto, A, da kažem, se... Neke, nadam se situacija da se minje, da. kažem, sada je već drugačije. Mislim da sada ima prostora za mlade ljekare. A dobrodoći ćemo ovaj, do ovog trenutka da. sada tu imamo dosta toga za reći. Ego mi interesuje Brazil, kad se desio Brazil? Odlazak u Brazil. Pa ja Prvi put. moram da kažem da sam kao dječak ovaj gledao taj neki crtani film sa jednim papagajem koji se zove Rio koji priča neke svoje priče o Brazilu uh -huh. i ovaj ja sam čitavog života sanjao da tu zemlju posjetim naravno nikad ne nisam znao koji će to biti model da li će uh -huh. to biti kroz medicinu da li će to biti kroz neko samostalno da kažem putovanje i onda ovaj, postoji taj program studentske razmjene na petoj godini kada Aha. se smatra da jedan jeli student medicine zna dovoljno o medicini da može drugoj zemlji da kažem da opet razumije, shvati sistem rada jer ne bi bilo ozbiljno da neko na prvoj godini ode na studentsku razmjenu nego tek na petoj kada stekne neko iskustvo. Tada je da kažem, je kroz taj program studentske razmjene negdje deset najboljih studenta fakulteta imalo privilegiju da bira jedno od zemalja svijeta ovaj, gdje bi mogao da jeli, ode na taj program i boravi nekoliko mjeseci. Sjećam se da su bile brojne zemlje opticaju i Meksiko, Brazil, Japan, Rusija, Njemačka, Španija, ovaj, pa čini mi se Poljska, neke zemlje koje su nama jako Aha. bliske, ali je meni nekako srce bilo zagrijano isključivo za Brazil. Ja sam na tom ovaj konkursu, da kažem, gdje je igru pored prosjeka igralo i poznavanje stranog jezika bio drugi i ako sam strepio kako će moj kolega koji je najbolji na godini odabrati, on je na moju sreću odabrao Njemačku, ja sam kao i stopak, nisam ni razmišljao, ovaj, rekao Brazil, Aha. i ovaj, to je to, onda sam poslao svoju aplikaciju, svojim roditeljima sam tek nakon odobrene aplikacije i ovaj gradova, odnosno grada koji sam dobio Aha. za studentsku razmjenu ovaj, obavijestio sam ih da idem za brazil oni su me pitali jesam li normalan <laughs> od kud to ja sam im rekao da je to moja želja i da ću ja da kažem svoj put financirati sam Ovaj, obzirom da sam bio stipendista Barske opštine čitavih pet godina, ja svoj taj novac nisam dirao, tu sam nakupilo par hiljada eura tokom pet godina studija za prosjek iznad 9,5. sav novac sam investirao ovaj, u to putovanje i moram reći da mi se višestruko ovaj, vratilo. I taj susret sa, sa brazilskim zdravstvenim sistemom, kako je to izgledalo? I zapravo šta u tom trenutku pretpostavljam da je opet ta želja za, za ovaj, spet specializacijom ovaj u hirurgiji oblasti hirurgije je bila još veća i onda odlazak u Brazil šta je šta je tamo oh, evo za malo mikrofon da srušim Ove, šta, šta je tamo prevagnulo Ove, za šta ste se najviše interesovali pa ja moram da kažem da sam prilikom te aplikacije imao prilike da biram ovaj oblasti medicine uh -huh. naravno da je na prvom mjestu bila plastična hirurgija i Rio de Janeiro na drugom mjestu vaskularno tome to je tako jesu jesu yes onda je na drugom mjestu bila vaskularna hirurgija i Sao Paulo i treća mislim da je bila radiologija Aha. u gradu koji se zove Fortaleza koji mi je privukao pažnju zbog svog naziva i slika koje sam tada mogao da vidim preko interneta naravno ovaj, da kažem nisam imao sreće pa da odem u Rio na plastičnu hirurgiju, već sam dobio Sao Paolo, ovaj, jedan mali gradic Marilije unutar te države i vaskularnu hirurgiju. Što se tiče prvog susreta, zaista ja nemam priliku da se puno puta vraćam na to i sjećam jer život nosi neke nove stvari i ne pamtim kada sam zadnji put razmišljao o Brazilu, ali ovaj, moram reći da jako dobro pamtim momente na toj klinici, iako je to sada bilo već davne 2012. godine, znači prije više od deset godina, nikada neću zaboraviti srdačnost koju ljekari nude, odnosno koji gaje jednim prema drugima, prije svake operacije su se rukovali, prije svakog jutarnjeg sastanka su se da kažem ljubili imaju oni taj manir da se poljube po dva puta ovaj, nakon svake operacije su jedni drugima čestitali to je neki timski rad kojom nisam mogao da posvjedočim ni na jednom drugom mjestu mm -hmm. tako da te uspomene zaista čuvam u srcu i čitav taj tim ovaj vaskularne hirurgije, čini mi se da bih se mogao sjetiti imena i prezimena ovaj, svih njih i tačno se sjećam da su imali jednu lijepu praksu da četvrtkom glavni šef vaskularne hirurgije sve doktore klinike vodi na ručak, da se oni druže, jednostavno gaje taj timski duh jer je zapravo medicina timski sport, a ne tim pojedinca, kao što to nažalost neki ljudi ovdje ovaj, kod nas jeli, doživljavaju. Ali tu, su, tu je bilo još nekih kulturoloških razlika, razlika ovaj, u odnosu na nas. rekli ste mi da ste bili smješteni u toj porodici gdje su svi podjednako brinuli o tom jednom ručku koji provode zajedno, da su svi, ovaj, ka, kako, je to izgledalo, Jeste, ovaj, priprema ta sama. Ovaj, ja sam bio ovaj, gost, da kažem, jednoj brazilskoj porodici, tako taj sistem ovaj, studentske razmjene funkcioniše. Jedna od njihove, odnosno čerka tog domaćina, je li isto studirala medicinu, tako da je ona imala ovaj, opciju da se prijavi da bude domaći nekom drugom ljekaru iz inostranstva. I ovaj, sjećam se tog jednog ručka, odnosno prvog ručka, kada je ta mnogobrojna porodica, njih sedmora je bilo u kući, jeli, za naše, da kažem, pojmove mnogobrojne, da za je. njihove standardna, da, da. da je svako imao neki zadatak, dok je neko donosio tanjire, drugi je donosio viljuške, njihova majka je spremala ručak, svima nama služila ručak, nakon ručka neko bi praosudje, neko bi slagao tanjire, tako da sam ja jednostavno u tom trenutku, ovaj, da kažem, nekako ne, natjeran bio ono, svojevoljno naravno A. da nešto učinim, da nešto ja radim onda sam ušao u tu kuhinju, brisao sam neke viljuške da, da, da. jednostavno mi se jako svidio taj timski rad, nije nekako uvrežena ta praksa kod nas da je ta majka koja stavlja, rasprema, pere čisti, jednostavno svi su uključeni ta, u taj rad ovo je jako lijepo kad primijeti jedan muškarac ja se obraćam sad Zorici koja je iza kamera ovo, jer to, ovo, to nekako rijetko se desi da mi čujemo možda se, možda se i dešava da. E sad, mene interesuje ponovo taj odlazak u Brazil, nije njih puno prošlo, jel tako, možda koliko godina? Pa ja kažem, od tog prvog prolaska to je bilo 2012. godine, znači prvo poraska je prošli, tada sam se zadržao nekih dva mjeseca da. ovaj, u Brazilu. Da kažem, na samom putu do Brazila sam doživio jedan peh, ovaj, odlučio sam se da tada putujem Turkish Airlinesom, obzirom da mogu da nosim dva kofera, da, da. ponio sam neke svoje mantile, stetoskop, ovaj, jedno manjen kofer, jedan veći kofer koji sam ponio sa stvarima. Ovaj, moram da priznam da sam tada dosta i omašio, da sam ponio dosta nekih toplih stvari koje mi nisu bile potrebne, da. jer je tamo klima zaista... Ovaj da kažem, visoke su temperature da. i nije neophodno toliko garderobe. Međutim, ovaj prvi peh sam doživio u Istanbulu kada jedna služba koja je bila zadužena za moj transport od hotela do aerodroma jednostavno zaboravila na mene kao putnika. Tako da sam taj prvi avion za Brazil ovaj propustio. Ostao sam da kažem da noćim na aerodromu te večeri potrošio sam sav svoj ovaj da kažem kredit ovaj vezan za roaming ovaj pozivajući svoje roditelje ljude odnosno agenciju preko koje sam putovao da mi na neki način ovaj pomognu Međutim, ja sam tu noć prenoćio na aerodromu u Turskoj, tek narednog dana sam našao konekciju preko ovaj, Minhena, Uh, zahvaljujući mome ocu koji je tada bio jako uporan da ja dobijem kartu, jer su mi ljudi u Turskoj rekli bukvalno čekaj tri dana, svaka tri dana imam lej za Sao Paola, ja sam njima rekao da sam ja ljekar koga čekaju u Brazilu, da, da je meni već organizovan doček da se neću snaći, ako pođem za tri dana kako da ja tim ljudima javim, da sve to nekako reorganizujem u letu, međutim oni nisu imali sluha dok moj otac je li kao jedno vojno lice u penzi, nije malo, poštrio ton on Tur Turkish Airlines u Podgorici, onda sam dobio ekspresnu kartu za Minhen, iz Minhena sam naveče putovao za Sao Paolo, ovaj moram da kažem da su ljudi koji su iz Lufthansa prepoznali moj problem i dali mi kartu da putem te večeri biznis klasom što je da kažem jedini put ovaj, za sada u mojom životu da sam putovao biznis klasom, moram da priznam da sam uživao. Sao Paulo me sačekao ovaj, da kažem, prijatelji, Prijatelj. odatle kreće moja avantura. Međutim, jedan od kofera mi je kasnije u čitavih 30 dana sam bio bez kofera u kome je mantili Netoskop. stetoskop, ali je taj kofer stigao ovaj uz jedno i da kažem izvinjenje ovaj da. kompanije Turkish Airlines sa sam ja kasnije uspio da valorizujem. Kako? Pa na tako koji što način? sam tako što sam ovaj dobio kartu da putujem bilo gdje na svijetu, je li povratnu uh, u periodu 2014. godine, ili dvije godine kasnije. Ja sam negdje imao, da kažem, vremena do kraja 2013. da odlučim neku destinaciju da, na da, svijetu da, da. i tu su mi se vrzmale mnoge ideje, ali kada sam vidio da se svjetsko prvenstvo u futbalu država u Brazilu 2014. godine, nisam imao dilemu, <laughs> A, tako da, da sam tu kartu iskoristio da i nakon dvije godine pođem u Brazil, ali tada sam se odlučio da je dva mjeseca malo, pa sam ostao neka tri mjeseca ovaj, gledajući je li ovaj, utakmice svjetskog dobro osim vrhunskog futbala je li to putovanje bilo što se kaže radno i paradno e, jest, jeste. jeste jednostavno Dobre. moja je velika želja bila da i prijatelje koje sam stekao prvo puta bilo ih je ne mali broj ovaj, posjetim upravo i u bolnici ovaj, uh -huh. u Sao paulu ali negdje da kažem da sebi Ovaj nadoknadim onu ideju koju sam imao sa sa studija to je da boravim na plastičnoj hirurgiji Aha. sam prvi put boravio na vaskularnoj i ovaj put sam se nekako snašao da kažem pomoć svojih prijatelja koji su tada bili studenti sada već ljekari uh -huh. ovaj da nađem na taj način da kažem neki aranžman u, u roku od dvije nedelje na jednom rajskom ostrovu koji se zove Florianopolis boravio sam na plastičnoj hirurgiji ja, sjajno. I šta je, šta je, ono što je potpuno drugačije kad govorimo o plastičnoj hirurgiji u odnosu na Europu Evropu i da. na naše standarde ovdje? Da. Šta je to? Reci... Pa, dvije su stvari, da kažem, presudne. Prva stvar je da je taj zdravstveni sistem na tom ostrovu uređen do te mjere da svaki građanin sa navršenih 18 godina ima pravo da bira jednu besplatnu ovaj plastičnu operaciju, odnosno plastičnu. Na estetsku, jeste ili da eventualno besplatno. besplatno ili da eventualno čuva za neke ovaj, teške slučajeve pošto Aha. ljudi kod nas plastičnu hirugiju vezu je isključivo za neke estetske intervencije zapravo je to i rekonstruktivna kirurgija ukoliko neko daleko bilo moje ovaj, da kažem doživi neku strašnu pekotinu prilikom saobraćajne nezgode tu su razne transplantacije kože tako da moram vam reći da ne koristi svaki stanovnik tog ostrova mogućnost da se odmah sa osamnaest godina operiše pretežno su to jeli pripadnice ljepšeg pola da. koji žele da nešto na sebi izmijene a e, ono što je druga stvar koja je jako bitna to je da pacijent nema prava izbora ljekara ovdje jednostavno pacijenti zahtijevaju da ih operiše taj i taj ljekar tamo tu da kažem privilegiju ili opciju nemate već Iba, vas operiše. znamo načine da dođemo do <laughs> je, je, ovaj <laughs> jeste tamo jednostavno ljudi ovaj, da kažem dobiju solidnog stručnog ljekara najčešće mladog kome uh -huh. to opet služi kao neki poligon za vježbu i tako postaje vrhunski stručnjak za kratko vrijeme brzo osposobljen za rad da kažem na najviše mogućem nivou tamo stari ljekari služe isključivo kao nadzor eventualno kao da su, tako je da se u nekom momentu osjetljivom operacije delikatnom ovaj uključe sugeriraju svojim mlađim kolegama a ne da oni rade dok mlađi kolegi najčešće gledaju da. kao što je to da, slučaj da, da. kod nas kod neke nas. ste to pomenuli, lijepo E sad interesuje me ta, ta praksa ovaj, iz Brazila i to učestvovanje i gledanje sve u ovaj... Uh u sali gdje se operiše, dakle ta hirurgija, pretpostavljam da je ta želja za hirurgijom još više rasla, ali ste došli nakon toga u bar i radili ste za početak u hitnoj pomoći, jel' pomoć, tako? To je negdje jes. praksa, jel' tako? Da jes. svršeni studenti idu prvo, dakle tu se negdje sve prođe, jel' tako? Tako je, tako je. Hitna pomoć je zaista jedan teren ovaj u kome se čovjek može, da kažem, veoma dobro ispeći, odnosno... Ovaj... Bukvalno su slučajevi različiti od nekih da kažem bezazlenih nekih glavobolja koje su vezane za hipertenzivne krize do nekih veoma teških, kao što su srčani moždani udari, ili recimo teške saobraćajke obracija gdje sam siguran da nijednom jednom ljekaru iskusnom specijalistu urgentne medicine nije ovaj lako. A šta to... je to? Kakva je to situacija u hitnoj pomoći za koju vas fakultet ne može pripremiti? Pa evo, upravo ovo što, što o čemu ja pričam je da mi za vrijeme naših studija jednostavno ne imamo previše dodirnih tačaka sa tim urgentnim stanjima. Mi zaista imamo veliki broj predmeta za koji ću se suditi da kažem da su neki i nepotrebni da se do tih tančina izučavaju koliko bi bilo smislenije ljekara, odnosno studenta na četvrtoj ili petoj godini usmjeriti na neku granu medicine kojom bi se on bavio i da stekne neko neophodno iskustvo prije završenog fakulteta, jer mi recimo imamo fenomen da internu medicinu izučavamo na četvrtoj i petoj godini, pa da je onda na šestoj nemamo, a zapravo interna medicina je negdje, da kažem, jedna grana koja je sveobuhvatna, koja je najneophodnija, Ovaj da kažem, za početak rada u hitnoj pomoći mi već, ne znam, godinu dana ne mjerimo pritisak u toku te šeste godine, a kada se završi fakultet neophodno je, pored da, mjerenja tiske, auskultacija pluća, srca, tako da mislim da čitav taj sistem može biti drugačiji, a za saobraćajne nezgode ka kažem, mislim da su i najiskusniji ljekari dosta nepripremljeni, mada imamo tih nekih kurseva koji se nazivaju Advanced Life Support ili ILS gdje mi učimo neke osnove i mobilizacija, pomaganja, prioriteta, aha. trijaže. Ovaj, li se najtežeg nekog na slučaja u hitnoj pomoći koji, mislim, za koji je za priču uopšte, ali to da ga prosto um, pomenemo gdje ste ono, bili ponosni na sebe kako ste u trenutku odreagovali. Pa da sam, sad, tačno da sam bio nešto sad previše ponosa, nikada nisam tome Ovaj da kažem, predavo znači, ali recimo jedan je simpatičan moment bio o kome sam uvijek sanjao li kao student medicine, a to je neka jeli, saradnja sa majkom koja je medicinska sestra. Ona je radi dan danas u koronarnoj jedinici ja sam tada sjećam ovaj, da sam postavio dijagnozu prvog infarta miokarda, da kažem, u svojoj toj karijeri u hitnoj pomoći. Kada sam na tom EKG vidio jasne talase koji mi pokazuju da se radi u srčanom udaru, nisam odreagovao na i rekao čovjeku vi imate srčani udar nego sam da kažem to odradio krajnje šmekerski rekao sam imate nekih problema nekih preskakanja srca trebalo bi da sa vama pođemo ovaj, do bolnice a u sebi sam znao da taj pacijent mora stići do korna jedinice živ kako da, da. znam i umijem ovaj, tako da je on pa ma šta ću sad u bolnicu pa ne bih trebao da idem a, kasno je koci sad u bolnicu rekao pa da pođemo samo da uradimo još neke dodatne analize Aha. a onda sam već ovaj da kažem iskoristio to najavio koronarnoj jedinici da stižem sa infartom miokarda nakon javljanja na prijemno odjeljenje barske bolnice spravili smo pacijenta pravu koronarnu jedinicu i tu sam pacijenta sa svojom majkom prenio na taj da kažem krevet i ovaj taj pacijent i dan danas živ, ovaj sjećam se i njegovog imena i prezimena, neću sada imenovati zbog da, ne. ljekarske tajne to je neki moment na koji sam bio ponosan, evo već sam ga zaboravio, ali da, da kažem, različit. sjetio sam se sa ovom momentu, a najteži moment sigurno je bila jedna saobraćajna nezgoda u kojoj su, da kažem, učestvovala dva brata, od kojih jedan bio ovaj na licu mjesta, ovaj da kažem, mrtav. Ovaj, to su neke najteže odluke kada jednostavno, evo slušajući ovih dana i da kažem, naše ovaj vatrogasci i naše spasioce koji su bili boravili u Turskoj, jednostavno, mi smo tokom svoje struke edukovani da čovjeku koji je izgubio život ovaj, ne pružamo nikakvu pomoć jer tu nema svrhe, nego jednostavno sa fokus, svoju energiju na ovaj preživjelog pacijenta i u tom momentu, sjećam se tačno, bio je badnji dan, ništa nije ukazivalo, da će se nešto tako stravično desiti, ovaj, udos je bio u sutomoru, sjećam se i onda smo živog pacijenta preveli do barske bolnice, ovaj, Jednostavno, teško je nakon toga vratiti se u ambulantu hitne da. pomoći, izbrinjavati neki, recimo, slučaj napad da. žučne kese ili da. gastritis ili neku glavobolju. Jednostavno, teško je prašaltati se nakon tog slučaja neke bazične slučajeve i shvatiti da je svakom pacijentu njegova tegoba najveća. Dakle, nije, nije samo ovaj, evo sad iz ove priče, ono što meni uvijek negdje padne na pamet, i kad se divim ovako s polja sa strane svim ljudima koji uopšte rade u zdravstvu, jeste da je taj, taj moment kad oni djeluju, kad, kad rade, mnogo važniji od onog silnog znanja, mada tome naravno i prethodi znanje, ali prosto neko je spremniji u trenutku da, da odreaguje, a nekome ipak treba malo i podrške. Čini mi se da je ta neka snaga uma jako važna. Jeste sigurno neka vispranost i snažljivost u momentu, ali da kažem i sposobnost da se adekvatno pruži ovaj ta prva pomoć šta ne vama moja... pomaže da se opustite ili da se pripremite jer znate pa da ni jedan ja sam... dan svaki da. dan može da vam promijeni život nijedan dan neće biti lak pa čak i ni u da. ambulanti pa recimo tada iz hitne sjećam se nikada iz nosne smjene nisam bio u stanju da odem kući da mirno zaspim uvijek sam odlazio neke duže šetnje ili na stadion, na neki lagani jogging, da kažem nekih 4-5 km, da bih oslobodio taj adrenalin koji se definitivno u čovjeku nakupi, nakupi ja. nakon ovaj, nosne smjene u hitnoj pomoci. A moram da vam kažem, uvijek postoji ta neka dilema, ovaj, da kažem da i najbolji studenti ne moraju biti odlični hirurosi, yes. recimo, ili da kažem urgentaši, odnosno ljekari urgentne medicine. Primjera radi moj brat koji je doktor nauka, on sve zna o adrenalinu, Mm -hmm. ali nisam siguran da bi znao da ga da nekome, da kažem u pravom momentu, dok sa druge strane moja majka ne zna sve adrenalinu, ali kao žena koja radi u koronu jedinici zna da je nekada neophodan za reanimaciju, yeah. da spašava život, ali da je sada pitamo kojoj, ne znam, grupi farmaceutskih zrostava, <laughs> pripada ili ljekova, ne bi znala. Tako da je negdje ta sposobnost sigurno na terenu najznačajnija. Najznačajnija. Yes. Dobro, ono što je meni negdje bilo poznajući vas negdje onako privatno, uh, inspirativno. Lično jeste da, uh, znajući da ste dugo željeli hirurgiju da specializirate, ja sam uh, kad ste dobili, kad na spisku uopšte nije bilo hirurgije, jel tako, te godine kad se, kad se objavila za, za specializaciju valista, uh, vi ste rekli ok, onda da vidimo šta možemo sa ovim što se nudi. I that's. opet na kraju ste u toj sali i opet ste... Oreol hirurg je li tako yes. vraćam se na onu najavu na najpočetak da, da. kako se kaže orelo hirurg ili da li je svaki otorinolaringolog i hirurg ili nije pa e, sad si mi postavila nekoliko baš ovaj, da kažem interesantnih pitanja Drago mi je što ću moći da odgovorim na njih. Sma, mi smo ovaj, otorinolaringolozi, jedini hiruzi koji u svom saziv, nazivu i nemaju hirurgije. Vjerojatno Vjerovatno je to zbog toga što i sam ORL naziv prilično dug, pa bi onda bilo otorinolaringolog, hirurg, vjerovatno malo Ovo i da kažem... bi pitanje preobili. za milionera, za se slomi jes. <laughs> jeste. ne bi mogli na slagalici da spojimo na no tri slova, a i mislim da je bilo preveli, predugačko za faksim ili ovaj, da kažem, možda za neki potpis. Ali, eto, jedno interesantno ovaj, pitanje je to što i zapravo nije svaki orolo hirurgo Otornalaringologija je toliko široka oblast da se može biti, recimo, audiolog. To su ljekari koji se bave isključivo bolestima u sluha i centra za ranotežu koji ne operišu, nego jednostavno se bave mm -hmm. tim nekim bolestima ovaj dok sa druge strane postoje oro ljekari koji su se isključivo bave hirurgijom, kao što su recimo laringolozi, to su ljekari koji se bave hirurgijama i hiruškim zahvatima na laringsu na glasnim žicama, tako da se oni poprilično bave hirurgijom i čak bih rekao da je to veoma delikatna hirurgija, sigurno u ran, rangu kardiohirurgije, obzirom da se intervencije izvode blizu vitalnih krvnih mm. sudova kakve su karotide, ovaj tako da se često da kažem pleše po tim vitalnim krvnim sudovima i ovaj veoma jedna ozbiljna hiruška grana je zapravo otorinolaringologija. Dobro, a kako se izabrala ta otorinolaringologija? A eto ti si spomenula kako... malo prije da je taj jedan konkurs da kažem za specijalizacije ovaj objavljen nakon dugo godina, nakon što Aha. bar baš dugo godina nije imao konkurse, da kažem, javne ovaj, za specijalizacije, Tom prilikom je ovaj... To ništa to rame malo ovaj, mikrofon. Ovaj, da kažem, tada je raspisano čak deset ovaj, specializacije od kojih, nažalost, ni jedna nije bila hirurgija. Ovaj, bilo je srodnih, naravno, hiruških ovaj, grana. Uh, ja sam se odlučio za tri koje su meni bile najprimamljivije, otorinolaringologija, oftalmologija i interna, s tim što mi je nekako da kažem oftalmologija bila najprimamljivija. Čak se i najviše ljudi prijavilo za tu specializaciju, preko 90, a za ORL uh, oko 60. Ja sam, ovaj, da kažem, zahvaljujući tom prosjeku koji je bio dosta visok i ocjenama mm -hmm. desetkama iz ova dva predmeta, bio prvo rangiran na tom. Naravno ispran godina studiranja koje su bile je najkraće i poznavanje stranog jezika ovaj imao sam priliku da biram. Zaista sam bio veliko u velikoj nedumici, Moram da vam priznam da sam mnogo više znao o oftalmologiji nego o u tom momentu. Ovaj. Međutim, nekako sam bio dosta neodlučan. Većina mojih prijatelja pa i pordica je ovaj bila više za oftalmologiju. Aha. Ja sam nekako tražio znak ovaj, od Boga kao, <laughs> kao i u životu da. i ovaj, dobio sam u vidu poziv jednog mog druga. Nakon moje noćne smjene ovaj, u hitnoj pomoći pozvao me Nikola Stojanović i tada me pitao da li pozna nekoga ljekara. Ovo je jako boljelo uho, ja sam rekao da ne znam, ali da ću za pet godina znati. Istog <laughs> momenta sam nazvao pravnu A, službu Barske bolnice jer sam bio obavezi da ih obavestim koju specijalizaciju želim da bi oni rangirali drugoga na mjesto prvog iz ove ostale specijalizacije i ja sam tada javio da želim da upišem motornu Nevjerovatno. I onda su uslijedile koliko godina specijalizacije. E, Specijalizacija traje četiri godine i priprema za završni ispit još pola godine, tako da blizu pet godina traje ovaj taj proces dobijanja jednog specijaliste. Jednog specijaliste, nevjerovatno. I dobro, opet strpljenje, opet pakovanje, opet puno odricanja svega, odlazak pa je, opet iz bara jeste, i ovaj... prva adresa je bila, je li Cetinje ili KBC? Prva Odbira adresa je bila klinički centar, centar. Crne Gore i tu sam se da kažem susreo sa osnova motorinova mislim da sam prvi put vidio oral pregled da. Ovaj, da kažem tu nakon studija naravno to je bilo dosta kažem šturo na samim da, studijama da. više neke pokazne vježbe ali sam pregled i osnovu otorinolaringologije sam naučio u kliničkom centru tu sam se zadržao ovaj blizu godinu dana. Nakon toga je ustavio jedan lijepi period na Cetinju gdje sam ovaj, pola godine, moram reći, živio. Uglavnom su specijalizanti putovali s Podgorice na Cetinju. Ja sam želio da u tom gradu živim kao našoj predstavnici gradu koji odiše istorijom i tradicijom. Pogotovo odlične otvorene la laringologije i nisam se pokajao. Smatram da sam pa možda i da kažem najveći dio znanja prekupi upravo na Cetinju na Cetinju i nakon Cetinja ponovo taj VMA a nekako se krug ovako okreće ponovo došli ste do, do onog tamo mjesta gdje ste i odlučili je li da, da. da će jednog dana ovaj, biti ljeka, odnosno moja, poželjeli. Moja reći da sam, poželjeli. da, siguran sam da svakom od nas život nekako pravi te krugove. A, ovaj, prvi krug koji sam, ovaj, da kažem, doživio je taj kada sam radio u kliničkom centru, Aha. jer je na spratu na kome se nalazi otorna laringologija i odjeljenje ginekologije. I kada su me drugi ljekari pitali Doktore Stojikovo, dakle ste vi? Ja sam rekao, pa ja sam tu iz sobe do. Oni su me pitali da. kako, ja sam rekao, rođen sam na ovaj odlijenju ginekologije, da, upravo tu, dok su ostali ljekari iz Nikšića, da, da. Mojkovca, možda je jedan ljekar bio iz Podgorice, tako da njima to bilo simpatično i ja sam smatrao da je tu taj prvi krug, prvi krug. zatvoren da kažem, taj drugi krug sam doživio kada sam, moram reći, nakon Cetinja boravio u dječjoj bolnici, institutu za bolesti djece, isto nekoliko mjeseci, što mi je također bilo veoma značajno. Ovaj, to je jedna jako dobro i ozbiljno organizovana služba. E, nakon toga sam otišao na ovaj, Vojno-medicinsku akademiju i tu sam zapravo da kažem, mislim, najviše se formiraju i kao ljekar i kao ličnost, jer sam imao prilike da se susretnem sa onim što je moj otac živio kao vojno lice, a i sa onim što je, da kažem, moja majka živi kao medicinska sestra, tako da sam na Vojno-medicinskoj akademiji naišao na taj sinergizam da. medicine i vojske, što je smatram dobitna kombinacija. Jel je, neka, je to stvarno neka ta vojna, vojna disciplina tamo vlada i je li to stvarno ta, ta ozbiljnost i da li su zaista najbolji ljekari upravo tamo? Moram vam reći da taj osjećaj od momenta ulaska ovaj, u VMA pa do momenta dok se sa te iste klinike ne izađe, zaista sve odiše jednom disciplinom i pedantošću. Ovaj, zaista ljudi mislim da su zlo namjerni kada kažu da je VMA izgubio neki svoj stari sjaj. Definitivno sada kao ljekar može raditi neko ko, je, ko nije vojno lice, ali mora da se drži neke doktrine ne. koja je ovaj, ustaljena i ja se sjećam vrlo dobro jednom momentu u toku operacije kada sam ja želio da svom starijem kolegi sugerišem neku jeli improvizaciju on je meni rekao sine tvoje je ovdje da radiš kako je rečeno ne previše da misliš to je ta neka njihova da kažem striktnost jednostavno nema tu puno prostora za manevrisanje ali smatram da onda i nema previše ni grešaka jednostavno u tom sistemu se jako malo grašaka može Ovaj dogoditi. Svedene su na minimum, jel da? da. E, to sam upravo htjela da pitam ovaj, i, i vezano za starije kolege, pa nevezano da li su nevažno da li su sa, sa VMA ili negdje drugo, koliko su spremni, jer mislim da ljudi, kao i to u tom slučaju za VMA, što kažu, izgubio je stari sjaj. Mislim da sa neke vremenske distance, pa ovo kao što smo i mi rekli ne igraju se danas djeca tako kao mi mislim da svi počnemo da sumnjamo u te neke vrijednosti savremenske distance onda kad ih mi prerastemo moguće je da, da da li starije kolege tako baš danas misle za mlađe kolege da ne nisu studirali oni ono što smo mi nisu ti fakulteti danas oni kakvi su bili kad smo mi studirali pa da. Jesu li svi tako, tako puni nekih, da kažem, ne baš puni, ali da li imaju svi tu dozu nekog um, zazora od nečega novog, od te mlade energije? Pa definitivno da da. Evo ja ću da kažem, reći iz mog nekog ugla, ja smatram da kolega koji će završiti dvije godine ili godinu dana nakon mene će biti bol, bolji ljekar od mene u smislu on će učiti i savremenije literature Aha. tehnologije, tako je nenormalno napreduje, da. medicina zaista prati tehnologiju, tako da svakog ko recimo studira danas a ne prije deset godina ima priliku da jednostavno savremenije studira da prati svjetske trendove i da jednostavno da. postane moderniji ljekar od onoga koji je studirao prije deset, on dvadeset on odmah, a ovi uče i dalje jeste, da. jeste istina, <laughs> sigurno stari. da a eto jedine ja volim da istaknem dvije ustanove u kojoj nisam osjetio zaziranje starih ljekara od mlađih već upravo tu širokogrudost koju sam osjetio i u Brazilu sam doživio na Vojno-medicinskoj akademiji i na Cetinju. Moram reći da također specijalisti koji rade na Cetinju, dio njih je završio specijalizaciju na VMA, tako da oni zapravo sigurno vuku taj pelcer sa Vojno-medicinske akademije i zaista ti ljekari su nesebično ovaj, dijelili znanje i VMA je jedina ustanova u kojoj sam zaista osjetio neku da kažem pravdu jednostavno dobiješ da radiš onoliko koliko zaslužuješ, a ne koliko si sa nekim ljekarem dobar i koliko mu se po znacima navoda dodvoravaš, da. već jednostavno koliko se trudiš, koliko dežuraš, koliko radiš, koliko si ozbiljan u samom da, radu da, sa pacijentima, da. jednostavno toliko dobijaš i da radiš. Tako da jedine dvije ustanove gdje sam vidio da stariji, stariji kolega uvažava do te mjere mlađeg da jednostavno mu i daje povjerenje, da operiše u njegovom prisustvu je Aha. vojna medicinska akademija vojna što je meni zaista i dokaz da su ti ljudi jako sigurni u sebe jer samo nesigurni ljekar nije u stanju da mlađeg kolegu da kažem prati ili dopusti da, da radi. A gdje se dogodila prva operacija iz otorinolaringologije, dakle iz te grane? Da, mislite misliš kod nas ovdje u Baru ili nego uopšte u karijeri? A u karijeri da. Taj prvi rez, gdje se dogodio? Pa da, moram reći da sam i u kliničkom centru za, zaista nekoliko imao Aha. prilika više desetina operacija da kažem A, da uradim, je. tako da je sigurno prva operacija vezana za ORL urađena u, u ovaj, u kliničkom centru. To je bila jedna operacija koja se naziva trahiotomije i rado ću je istaći u moru drugih ORL operacija koje mi radimo kao najvažniju ujedno i naj, ovaj, rekao bih i težu, iako mora da se izvedu u vrlo kratkom roku od nekoliko minuta, jer je to intervencija kojom se otvara, ovaj, da kažem, dušnik i omogućava pacijentu koji je životno ugrožen da diše. Je to razlog, ono kao kod gušenja? Jeste, razlog za to mogu da budu gušenja, mogu da budu obstrukcije u nekim gornjim disanim putovima, pa čak i strana tijela. Uh -huh. ovaj, da kažem, na taj način mi omogućavamo pacijentu da diše kroz taj otvor, to je svima poznato iz filmova kod ujeda pčela ili zmija. Ako, ako djece progutaju neke male dijelove ovaj, igračke ili yes. tako, znam da smo negdje, negdje sam to, ovaj, to čula pročitala. pokušamo da ostranimo ukoliko nije moguće nekada se zaista pribjegava i i To je intervencija koja je ovaj, da kažem najtraumatičnija u kojima se mnogi ljekari iskusni da kažemo znoje. Ja sam ovaj imao prilike da dvije uradim u Barskoj bolnici za sada. To je na sreću osobe od... bile na sreću mm -hmm. da kažem i tako to je iz nekih dugoročnih razloga, nije baš onako bila urgentna i hitna kao što je to nekada bilo u kliničkom centru. Dobro, i onda me zanima taj povratak u bar, zato što nakon pauze od više ili deseta godina mi, vi ponovo, odnosno vi, vi ovaj, prvi put operišete u baru, ali ponovo se ovaj, vraća taj stari sjaj barskoj bolnici s tim da mi imamo konačno ovaj, mogućnost da uši, grlo, nos no, operišemo zneš. ovdje u našoj gradskoj bolnici. A eto, ja ću reći da je meni pripala čast da budem to moram da kažem opet i začetnik na neki način no. otorinolaringologije. Prvi otorinolaringolog u Barskoj bolnici je doktor Stojanović koji je operisao i 80. godina da bi nakon njega došlo ovaj doktor Anto Martinović zajedno sa doktorkom Gordanom Radjenović mm -hmm. koji su i 90. godina radili operacije, ali nažalost tada je jednom odlukom ovaj ukinuto u bar odje neuropsihijatrije, oftalmologije otornola rengologije i moram reći da do dan danas nije obrazovano ni jedno od ta tri odeljenja što je po meni tragično obzirom da je bar višestruko veći nego u tom periodu pa su i sami zahtjevi pacijenata višestruko veći ovaj nakon toga u nekom periodu 2000 Sad neću biti potpuno precizan, možda 5. do 2010. ili 12. godine tu je radio doktor ovaj, Beriša Toj sa svojom suprugom i onda nasta jedan desetogodišnji zjap ovaj, mm. do povratka mog sa specijalizacije. naravno tu je godina korone kada nije bilo opšte moguće osnovati jednu mladu granu, ovdje tada kako je sve stavljeno to, po strani, čini mi se. Tada da. je zaista, da kažem, čitav zrasljeni sistem bio na staklenim A. nogama i u tim situa toj situaciji je bilo nemoguće organizovati Orlo službu, to vam odgovorno tvrdim jer sam se trudio iz petnih žilada i putem nekih donacija koliko god mogu ovaj, se trudim da osnujem ponovo tu granu u našem gradu. Te godine nisam, ali već sljedeće godine zahvaljujući dobročiniteljima ovaj, iz barskih firmi kakva je barska plovidba koja je konačno poslovala u plusu, zahvaljujući firmi Allegra, Jadro Agentu i drugim firmama, uspio sam da pribavim neke vrijedne donacije i da e, vrijednu hirušku opremu obezbijedim mm -hmm. za barsku bolnicu e, vezanu za Orla Granu i da se 8. aprila 2021. godine, dakle još nepuna godina dana, započne sa Orla programom ponovo u našem gradu. Da, fenomenalno. E sad, interesuje me koliko je zapravo bilo potrebe, koliko smo mi zapravo veliki bar kao opština, da koliko bude često situacija da, da se mora operisati, koliko ste vi konkretno često u sali. Da. Pa ja ću vam reći da... I šta se najviše operiš? Da, evo, da krenemo od toga, ovaj, št, od tih operacija koje mi radimo, mi, e, naš program se zo, zaista zove elektivni, to znači hladni program, Aha. to je program koji može da čeka, Aha. znači nije hitan, izuze ovih trahiotomija koje kada se dese zaista se moraju odraditi odmah, sve ostalo može da čeka, tako da kada kažemo... Koje, operacije koje se moraju raditi gotovo da se nijedna ne mora, ali da treba, no. treba. Ovaj reći ću vam da su operacije koje mi radimo o, o, krajnici, to su najčešće, te, ne jeste tonzile te ili nepčani krajnici, onda taj je čuveni treći, treći krajnik. Operacije devirane nosne pregrade, odnosno funkcionalne operacije nosa, uh -huh. za sada ne estetski još uvijek, i estetski operacije ostojećeg uha popularno zvani među nama kolega Morala, klempići. Klenpić. To su operacije koje ovaj, možemo da izvodimo sada u Barskoj bolnici, uh -huh. uz neke biopsije, tumora vrata, slično. Što se tiče potrebe za tim operacijama, dosta su česte. Ovaj, često puta se desi da i po četiri operacije budu u toku nedjelje. Uh -huh. Vjerujem da je taj broj višestruko veći, Ovaj, da se ljudi svakodnevno interesuju za te operacije. E, siguran sam da bi još po neki oral kolega bio dobrodošao u Barsku bolnicu i da bi mi zapravo mjesto bolnice trebali biti regionalni da. zdravstveni centar Entrar. sa minimum troje oral specijalista. Ovaj, tako da je potreba za tim operacijama zaista velika. Često ljudi imaju probleme iz ove regije, a nisam bio ni svjestan kada sam započinjao svoju specijalizaciju da ću zaista toliko zahtjeva mm -hmm. za preglede Ovaj, pa i same operacije imati, jednostavno to je dosta, dosta rasprostranjeno u našoj praksi. Zapravo ni mi kao pacijenti nismo dovoljno edukovani. Za početak ja sam kandidat za vas s <laughs> ovim glasom večeras, ali ono što mene interesuju, je, interesuje jeste taj odnos sa pacijentima. E, e pođem od sebe. E, uvijek se pitam šta je to što doktor želi da čuje od mene šta je dovoljno da ja da kažem koliko je dovoljno da ja znam jer smo svi u ovom modernom dobu jeli skloni tome da sami se liječimo da izguglamo simptome da uradimo nalaze pa i te nalaze izguglamo i onda bi nekako svi da preskočimo čeka, ta čekanja i te redove Evo, još kad dođemo do uputa da bi došli do vas google je tu nekako nama brži e sad onda ono što vi ne volite se da mi sami tumačimo ali gdje je ta granica između onoga šta je previše da jedan pacijent zna i šta je poželjno da zna prije nego što dođe kod vas? Pa eto, ja moram reći da nažalost u vrijeme korone mnogo ljudi je dao za sebi za pravo da se sami liječe, da liječe druge. Da. Na neki način ja ih i razumijem. Dosta je nekako bilo poljuljano povjerenje pacijenata u ljekare za vrijeme da. ove pandemije, što nije ni čudo. Zaista su neke mnoge stvari ostale i dan danas nedumica tako da mi je negdje jasno da su pacijenti bili i prepušteni ovaj, sami sebi. Ono što je neki minimum koji svaki ljekar želi prije svega jeste uput ovaj, za pregled. Uh, i nekada je ljekarima zaista teško udovoljiti. Znamo mi da iskritikujemo pacijenta zašto nisi uradio ovo, zašto si uradio ovo, zašto ne. si uzeo taj lijek, zašto nisi ovaj ili zašto se nisi odmah javio, zašto se nisi kasnije javio. Da, mislim da to kad upali Google da onda dođemo do vas, a tada obično bude već yes. zabranjan. Ono što moram da, da istaknem na svakoga ljekara sigurno u startu iznervira je da kažem pacijent koji donosi diagnozu, a to je pacijent koji dođe i kaže ja imam recimo i onda ovaj, ja kažem, aha, a znate li vi što znači otitis? Pa znam, upala uha. I onda ga ja pitam, a znate li koliko dijelova ima uho? Pa ne, ne znam, ima, ima, imam, dva uha, da, svaka čast. I ja onda kažem, postoji otitis eksterna, medija i interna, odnosno čovjek svako uho ima tri dijela, spoješnje srednji i unutrašnji uho vi meni treba da kažete koje tegobe vi imate a ja ću onda da vas pregledam i ja ću vam reći dijagnozu ukoliko uspijem da, je ovaj, da kažem shvatim da nekada se desi da moramo i po dva pregleda ili više pregleda ne. pretraga da bismo došli do definitivne dijagnoze Eto, to je nešto što ne volimo, ne volimo kada pacijent sam tumači nalaze, ne volimo kada googla, jer ukoliko se ukuca neki bezazarni simptom tipa bol u grlu, vrlo lako će Google izbaciti da je jedan od prvih simptoma karcinoma grla bol u grlu. A ne. zaista karcinom grla je nešto što je na sreću dosta rijetko. Ovaj, naravno, jedan od simptoma može biti i taj, ali je da kažem mnogo zdravi otići na predatko ljekara nego doći i reći mislim da imam to i to, da. ili ovaj, završio sam svoju životnu karijeru, smatram da imam to i to. Ne volimo tumačenje na lazer, da kažem, neki povećani parametri sami po sebi ne znače ništa, da. oni trebaju da budu više struko povišeni, uh -huh. ovaj, a ne samo blago, i onda dođu pacijenti koji nikada nisu vidjeli limfocit, recimo pod mikroskopom i kažu, meni su povišeni limfociti, a mi da. o limfocitima učimo recimo čitavih godinu dana. I onda je nekako nezgodno kada neko ko dođe da kažem, tebi sugeriše šta ti trebaš da radiš, pa tumači nalaze umjesto tebe. Zaista, kažem, treba naći neku mjeru mm -hmm. dobrog ukusa u svemu tome. U redu imati neke briseve, osnovne laboratorijske nalaze. Ne treba odmah mahati papirima ljekaru. Treba reći, mene muči to i to. Jer mi zapravo uvijek kažem pacijentu, ja liječim vas i vaše tegobe, ne liječim vaše nalaze ne ličim vaše snimke, prvo sjedite da vas prodam, pa ću eventualno te nalaze uklopiti u kliničku sliku i na osnovu toga ću vas o, ovaj liječiti. Mene interesuje, uvijek mi pada na pamet kad razgovaram sa vama koliko ste ovaj, prirodno ovako nasmijani, kakve su, koje su najveće predrasude pacijenata o vama kad dođu, pa vas vide, vide da ste mladi, bude li tu razgovora ovaj, o temu koliko godina imate, koliko iskustva, šta pitaju? Mislim pa, da stari često vole da, da ovaj, priupitaju. Da, ljudi, ovaj, ja se jedne simpatične situacije hitne pomoći, kada je bila jedna starija, ovaj, da kažem, gospodja baka, je li, uh -huh. koja je imala smatični napad i ovaj, ona je sve vrijeme se obraćala tehničaru koji je stari od mene nekih 30 godina, a mene nije, na mene nije obraćala paž. U jednom trenutku je tehničar samo rekao, gospođo ovo vam je ljekar. Ona je pogledala i rekla je, pa bolje da nisam došla. Sada neko sjedite, molim vas da vas pregledam, poslušao sam pluća, konstatovao sam da je u pitanju napada asme, mm -hmm. dao sam tu dezobstruktivnu terapiju, malo kisonika, gospodinu je bilo bolje, da bi gospođa jeli nakon, ovaj, što je se stanje poboljšalo. Žele, Rekla da, dolazi samo kod vas, da mi svoju unuku, ovaj, da kažem, ovaj, da se upoznate. Je <laughs> tako da je rekao, vrlo ste brzo provili svoje mišljenje, a sada već u ambulanti moram da kažem, ja imam ovaj svoje mjesto, sestra da. uvijek kaže pođite kod doktora, naravno oni uvijek budu iznenađeni kako je neko mlad, ljubazan zašto nisu ostali ljekari takvi i slično jednostavno ja sam svjestan da ljudi kod nas dolaze od muke, a nešto vole da nas vide ovaj, mada mi većina društva zove samo kad im nešto treba, kad im nešto boli, onda mi <gled> taj moment padne kriv, ali shvatam da je to moja profesija koja njima od velikog značaja i uopšte nikada ne zamjeram kada me neko ova, jeli pozove. Mislim da je prosto nemoguće taj. da u miru popijete kafu, a da ne iskoče neki nalazi da da ih po, pogledate, ili da, da, da ili prokomentarišete. Da, ili da mi na ja nekoj slavi recimo neka baka ne kaže da ima problem sa hemoroidima. Ili neki deka, evo da ne bude da samo baki uzimaju, da. da kaže <laughs> mene muči strašno prostata ja kažem ja sam doktor zuhogrlo nos. Da se yes, yes. odmah ovaj, ogradimo. Da jednostavno biti ljekar je zapravo stil života. Nije to nešto što možeš ostaviti kod kuće ili ostaviti na radnom mjestu to zaista zavidi ljudima koji rade neke recimo administrativne od do 3, poslove od da. u kući budu svoji ljudi ti si jednostavno i na ulici ljekar i u bioskopu si ljekar i na trafici si ljekar ukoliko bilo kome pozna u ulici si ti si jednostavno obavezi da pružiš pomoć i da priđeš jednostavno ja, ja sam za to da se ljekarima makar jednom godišnje ponovih hipo, ovaj, Hipokratova zakletva ukoliko ne žele sami da je deklamuju kako bi se posjetili da smo ipak mi ovo ovaj da kažem, medicinu upisali da bi pomagali ljudima u svakom trenutku na svakom mjestu. To ste jako lijepo rekli. E, eh, hoću da pričamo o tom lokal patriotizmu koji je za vas jako karakterističan i čini mi se da odkad znam za vas da uvijek negdje ističete da i to je bilo ja mislim da, da vas poznajem još pa prije završetka studija i da ste uvijek imali tu snažnu želju da se ovdje vratite, da pomognete svojoj zajednici, da budete u baru, da svojim prijateljima iz škole, iz komšijama, da svima budete tu od pomoći i da pružite svoj maksimum u najboljim godinama svom gradu. Zašto niste pošli u tu Njemačku kad ste dobili već B2 ne, diplomu? Da. Ne znam, moram da kažem da eto, uvijek sam nekako bio vođen tom željom da liječim, da kažem, naš narod. Mada uh -huh. je, moram reći da kažem naš narod, da se moje to neko mišljenje o narodu dosta promijenilo od momenta kada sam ja opisao medicinu. Moj narod je zapravo svuda po svijetu. Ja zaista smatram da su svi ljudi dobri, da svi zaslužuju tu zdravstvenu pomoć i da bih ja svoj posao jednako obavljao i uh -huh. u Africi, u Americi, u Njemačkoj i u Crnoj gori. Ali jednostavno nekako mislim Sredina me je Vukla mm -hmm. bar kao grad me ovaj Vukao jer naši ljudi imaju tu zahvalnost da kažem jednostavno to se vidi ne gledaju na ljekara kao na nekog robota koji radi svoju profesiju nego zaista lijepo znaju to da cijene i nekako se duše ljekara, ljekara mogu hraniti od te ovaj zahvalnosti to pacijenta hvalnosti. tople lijepe riječi ovaj i naravno da jesam to radio da bih na kraju pomagao ljudima s ovih prostora i smatram da i zaslužuju da imaju dobro doktora za uho grlo nos Često puta sam ja razmišljao o stanku i u Beograd, odnosno u Beogradu da se tako prvi izrazim, ali me je uvijek vukla želja da i u baru postoji neko ko će, ne. jeli, moram da pomenem jednu situaciju u kliničkom centru koja me zaista jako, ovaj, jako me je uticala na mene i na želju da se vratim u bar. Aha. Radio sam tada ambulantu u kliničkom centru, bilo je nebrojeno pacijenata, kraj smjene negdje recimo 15 do 3 kada je jedna gospođa zatražila pregled orlo ljekara i je li nas, sestra uvijek pita doktor imam jednog pacijenta nije zakazan da li hoćete da ga primite na pregled ja sam kao onako jeli mlad pun entuzijazma rekao nema problema odakle je pacijent izbara. I i ovaj, tada je ušla jedna gospođa iz šuške u ambulantu imala je zapušena oba uha trebala je ta najjednostavnija intervencija ili ispiranje oba uha Ovaj, ja sam pitao nju gospođu kako ste vi došli jutro sam ona rekla došla sam vozom zato kasnim pješačila sam od željezničke stanice do kliničkog centra jer gospođa vratno nije imala novca za taksi nego samo za tu povratnu voznu kartu da bi se nazad vratila u bar ona je naravno otišla sva sredstvena a ja sam jednostavno postao svjestan da se ja moram na neki način vratiti u bar da ti ljudi ne bi sebe izlagali tolikom putu, tolikom ne, trošku, ne. samo za, moram reći, o, nama obično ispiranje uha, nam je to najjednostavnija ovaj intervencija. A pomenuo bih svakako nekoliko situacija koje su bile ključne gdje sam mogao da budem dio nekih drugih zdravstvenih sistema. Upravo kada sam pričao o Brazilu, ja sam na taj drugi put nakon da. svjetskog prvenstva ponio i diplomu. Ovaj, jednostavno tada sam bio ljekar koji nije imao nikakvu niti indiciju, niti mogućnost da se zaposli jednostavno. Da, tada ste bili bez posla. Bio sam bez posla, bio sam svjestan da ću morati da čekam i nekoliko mjeseci na konkurse da li za dom zdravlja, da li za hitnu pomoć. Ovaj, tada sam je boravio na toj plastičnoj hirurgiji kada me jedan od plastičnih hirurga pitao odakle sam, ja sam rekao Montenegro, on mi je rekao pa mi imamo jedan grad tu koji je nekih 400.000 stavnika, koliko tvoja zemlja ima, ja sam rekao 600.000. Oni su me pitali pa gdje se to nalazi u kom dijelu Europe, ja sam rekao pored Srbije, kada sam izgovorio ili Srbija, on mi je rekao Novak Đoković, ja sam rekao da Novak Đoković i on je rekao, ja ću biti tvoj mentor, a ti si u obavezi da sa mnom odigraš tenis popodne. Jer on je smatrao da ukoliko sam ja iz zemlje Novaka Đokovića ili pored, da sigurno znam da igram tenis. Ja sam na sreću i znao nešto malo tenis jer sam ga u toku studije igrao. A tada se desila zanimljiva situacija da je jedan od njihovih specijalizanata odustao od vaskularne hirurgije i oni su imali opciju da prime jednog stranca. I njima je zaista bi bila velika čast da jedan evropljanin da, radi da, kod da. njih, jer oni zaista ne razlikuju da li je Srbija, Crna Gora, da, da kažem, sve, to Evropa, da. sve je to Evropa mm -hmm. i njima je to nekako bitno za njihov jeli, renome, njihovog fakulteta. Ja sam tada zaista bio u velikoj nedumici, imao sam neki model po kojem bih tamo predavao, recimo engleski jezik, jer su jako slabi sa poznanjem engleskog jezika, živi u studentskom domu, radi u dopunske smjene u hitnoj pomoci, imao sam model po kojem bih mogao tamo mm -hmm. da živim, ali da kažem negdje ovaj moj otac je mene pitao pa može li da je to Portugal pa ajde ako moraš ti ostani da, lekko, ako ne moraš da, vrati se međutim razgovor sa majkom je neđe, da kažem zapečatio ta vrata dosta mi je bilo mučno da je gledam jeli, preko tog skype kada je ona meni rekla nemoj vrati se da. teško ćeš tamo šta ćeš naći ćemo neko rješenje ovdje jednostavno dobila je boju blida ovaj, je bila kao ovaj zid ja sam znao da tada ako se vratim ovaj, iz Brazila da se nazad kao da kažem zaposleni vratiti neću, odnosno u smislu da tražim ponovno zaposlenje, jer je to zaista prilika koja se jednom nudi u životu. Tada sam, da kažem, odustao, a ovaj, da kažem, taj neki naš odlazak za Njemačku mladih ljekara krenuo je od moje generacije. Zaista je Njemačka otvorila širom svoja vrata za sve ljekare sa Balkana kako bi popunili svoje redove. Dovoljno je za istočnu Njemačku bilo poznavanje B2 jezika i to je nešto što je bilo jako jednostavno za mene u tom momentu. Međutim, opet kažem, ta želja da radim u baru nekako me uvijek vraćala ovaj tu i moram reći da se za sada nisam pokajao. Niste se pokajali i to je lijepo. To znači da smo se i mi negdje promijenili, da se uopšte naš sistem negdje malo promijenio, da smo negdje počeli da cijenimo, ajde da kažem, onu struku, imamo ljekare i sada opet imamo i ove ljude koji rade u prosveti, koje čini mi se polako počinjemo malo, malo više da cijenimo i da se to odnosi i na njihova primanja. Kako da ne, ja ovaj, nikada neću zaboraviti svoju prvu platu koju sam jeli po starom dobrom običaju odmah potrošio, koju sam zaradio hitnoj pomoci, iznosila je 725 eura, sada je ta plata, ovaj, zahvaljujući konačno nekom normalnom odnosu države prema zdravstvenim i prosvjetnim i ostalim radnicima, da kažem akademicima, promijenjen pa je plata, Pečar. moram reći, skoro duplo, znači blizu 1000,5 eura, što na neki način nas, mlade ljekare, tjera da u ovoj zemlji ostanemo. O također mnoge mlade ljekara iz inostranstva tjera na razmišljanje o povratku. Ja sada već dobijam ja zaista. tako. Zaista jeste. Moram vam reći da sam bio prilično začuđen kada me jedna koleginica pitala da li ima prostora za specijaliste da se vrate i da li sam ja morao politički da se angažujem da, da bih dobio specijalizaciju. Ja moram da istaknem da ja nisam morao nijedan potpis nikome da dam za sav svoj trud i rad negdje ovaj, sam zaslužen isključivo ja, međutim moram priznati da sam bio izuzetak od pravila, da. Ovaj, ali definitivno da, se klima mijenja. Uvijek postoji tako... izuzetak i to je lijepo. Lijepo je da, jeste. da barem Postoji. pa od izuzetka možda i krene da se pravi neko e, da. pravilo i tako moram da. reći da se sada definitivno i čak i traže mladi ljekari koji bi upisali specijalizaciju znači od onog momenta kada je bilo 90 ljekara na konkursu za oftalmologiju sada dolazimo u situaciju da praktično tražimo ljekare koji bi započeli specijalizaciju plus za neuporedivo veću platu što je da. zaista ovaj, da kažem jedna lijepa stvar i definitivno spas za nas kao državu i za, da kažem, mlade naraštaje. Dobro, nije to puno godina kad poredimo, a opet su se stvari nekako ovaj, pomjerile, yes. tačke. Yes. da li ste u kontaktu sa kolegama koji su otišli vani, koji liječe negdje po Evropi, eto, ili, ili dalje? I, i kakvi, su, kakvi su, kad uporedite tu praksu, prosto, kakvi su njihova iskustva, kakva su ovi, koliko često odlazite vi u inostranstvo da se prosto usavršavate, da pratite neke seminare, pa moram vam reći da sam i u toku ovaj same specijalizacije jako mm -hmm. veliki broj kurseva prošao. Aha, što aha. da kažem, u Srbiji što po inostranstvu, recimo bio sam u nekoliko navrata u Austriji, no. ovaj bio sam u Briselu, ovaj u Njemačkoj. Negdje ste i naučnim se bavili, je da, tako? Da, tačno. Ta jedan moment specijalizacije na VMA zaista omogućava mladom ljekaru da ukoliko ima afiniteta prema naučnom radu, ima pristup velikoj bazi pacijenata, što je dosta olakšava posao Ovaj, Zaista, recimo, teško je u baru baviti se naučno-istraživačkom radu, obzirom da je frekvencija pacijenata s ozbiljnim bolestima, reći ću na sreću, mala, dok je Vojno-medicinska akademija zaista zadužena za veoma kompleksne slučajeve tada sam imao pristup ogromnoj bazi, imao sam sreće da je moj mentor jedan od onih ljekara koji želi da prenese znanje, koji uvažava mlađe kolegu i tada sam na studiju od preko 200 pacijenata uradio rad transformacije jedne benigne u malignu promjenu. Radi se o polipima, o etmoidalnim sinusima i za tu nagradu moram reći zahvaljujući dobrom poznavanju engleskog jezika, zahvaljujući prostoru iz gimnazije Ranko Pančini i zahvaljujući Vojno medicinskoj akademiji uspio da osvojim prvu nagradu među mladim e, juniorima rinologije, odnosno nauke o nosu i sinusima, koji su bili iz cijelog svijeta prisutni na tom simpozijumu u Beogradu. Nevjerovatno. I sad ćete opet otići na simpozijum. Jeste mi tako rekli? Ja sam upravo svake četiri godine. To je bilo u aprilu 2019. Sada će se u aprilu 2023. održati novi ovaj rinološki simpozijum ovoga puta u Sofiji. Sada će Aha. ta nagrada najboljeg rinologa juniora preći u neke, ovaj, da kažem, Uh, druge ruke. Ja sam junior do 35. godine. Ove godine punim 35. Tako da ću sada prisustovati i sigurno će mi se probuditi brojne emocije kao i toga puta. I moram reći da mi je ta nagrada otvorila mnoga vrata i ovaj Kongres kirurga glave i vrata u Briselu sam posjetio zahvaljujući mm -hmm. da kažem toj nagradi. Svakako uh, stručno usavršavanje cijelog života je sastavni dio svakog intelektualca naročito ljekara. Ja već ove godine planiram da Posjetim Stuttgart u trajanju uh -huh. od nekih 15 dana gdje je druga najveća bolnica u Europi Sveta Marija. Uh, I upravo na toj klinici radi jedan od mojih kolega sa fakulteta S. sa kojima redovno održavam kontakt on tamo ima i svoje dijete tako da iskustva njihovog rada u tom zdravstvenom sistemu imam moram mm -hmm. vam reći da su veoma zadovoljni financijskim momentom, ono što im sigurno fali je taj socijalni moment da. mada su prezadovoljni vrtićima i školama koje je li Njemačka nudi, ima tamo i dosta naših porodica, Aha. tako da se oni druže i vrlo se blisko da kažem drže da, i ovaj, da, zaista su zadovoljni obzirom da recimo u Srbiji i Crnoj Gori nisu mogli do posla. Da. Ajde da se nadamo da će i ti ljudi jednom doći ovdje prenijeti to svoje stečano znanje vani kod nas i da će samim tim i naš zdravstveni sistem doživjeti neki, neki procvat. Ali kad pomenu ste te vrtiće, evo sada nastupi onaj roditeljski blok koji ja silno čekam od početka da navalim s pitanjima, ovaj, ali prosto nisam htjela se ovo ovaj, pretvori u podcast za, za mame i tate i za nas radoznale. Ovaj, ov ovo su neka ambulantno pitanja. Rekli ste, pomenuli ste da je taj vrtić, ja ne mogu da ne pitam taj čuveni treći krajnik koji je uvijek eh, ispliva kao problem, onda kada dite dođe u kolektiv i to uvijek bude negdje ovaj, nakon navršene prve godine. Kako vi savjetujete to stručno ovaj, gledano? Evo imate i vi da, uh, sina da. koji je upravo napunio godinu dana. Ovaj, šta, kako biste eto, vi lično od, odreagovali sada? Da li, da li u kolektiv prije? Ukoliko se mora, mora se, ali, ali kako? Kad, u koje vrijeme? Pa evo ja, ovaj, zaista jedan od... Je li i reći ću jedini glavni razlog ostanka u crnoj gori sigurno jeste moja ovaj supruga i moj sin koji je rođen prije godinu sada i već 20 dana mm -hmm. moram reći da sam ja prilično rano već prije nekoliko mjeseci imao prilike da jeli svom sinu pružam usluge <laughs> da. iz moje oblasti. moram reći da je supruga jako sresna jer znam da ponešto izvadim iz nosa grla i ovaj, tako da je, sa te strane mogu reći malo relaksiranije u odnosu mm. na druge majke Uh, da, taj treći krajnik je zaista famozan, pogotovo što roditelji uvijek uđu u ambulantu i kažu ja, o moje djete ima treći krajnik, ja iskoristim priliku da ih odmah smirim da im kažem pa i moje djete ima treći krajnik. I vi ste kao djete imali treći krajnik. Svi mi imamo taj treći krajnik, jedina je razlika što kod neke djece on, moram reći, nabuja do te mjere da pravi obstrukciju disanju na nos i onda ga je nekada neophodno ukloniti, da. dok kod druge djece to bude najčešće prolazna stvar. Treći krajnik je zapravo jedna struktura koja se nalazi, da kažem, sa zadnje strane nosa, pošto ovo što mi s polja vidimo nije ni jedna trećina nosa. Upravo sa te zadnje strane nosa se nalazi jedna vegetacija koja se naziva treći krajnik, ovaj, mada ih ima još krajnika, ali sad ne bih o tome. Uh, on zna nekada da ostane trajno uveća nakon da. ponavljanih infekcija da pravi obstrukciju vidu disanje u nos Aha. i tada nam je da kažem negdje uh, sugestija roditelja o tome da li njihovo dijete hrče u toku spavanja ili ne uh, nasušna u da. smislu da Uh, treći kraj se kod djece direktnim pregledom ne vidi, naročito kod veoma male djece, već se dijagnoza postavlja indirektno na osnovu simptoma koji nam kažu da, radi, ovaj, roditelji i na osnovu negdje izgleda nepčanih krajnika možemo da posumnjamo da je taj treći krajnik ah. dodatno uvećan, a on u kolektivu bude uvećan zbog infekcija, jer je to naravno odbrana ovaj, da kažem od nižih infekcija uh, bronhija i pluća. E, tako da prvo odreaguje taj treći krajnik, onda odreaguju i nepčani krajnici i naravno taj treći krajnik zna da reaguje i na alergije. Da. Često bude ovaj uvećan kod djece koje boluju od alergija, pa samim njegovim uklanjanjem i dijete ima malo manje izražene alergijske smetnje, često bude nastavljen, nastanjen infekcijama, odnosno kolonizovan ponavljanim infekcijama u vrtićima, ovaj, koji izazovu trajno uvećanje tog trećeg krajnika kada ga mi moramo ukloniti, odnosno iskiratirati. A dobro, ali kad dolazi do te situacije, jer ja znam puno, puno roditelja iz mog okruženja, kojima je taj treći krajnik zadao dosta muka ovaj, i zaista je bauk. U jednom trenutku bila je opcija da dijete prosto ne ide jedno vrijeme u vrtić da bi se spriječile te česte infekcije, ali tako? Vi ćete, me, vi ćete, me, sad ovaj, dopuniti da ne bude da ja kao i vaši pacijenti ne. znam dosta toga, a u stvari da je to ovaj, prilično površno što mora biti nasprem vas, ali prosto šta da radimo u tim situacijama? Kad je to stvarno za operaciju, a kad može da se tim povačanjem iz kolektiva dijete Prosto ovaj, da kažemo, stavi na pauzu jedno vrijeme dok ne vidimo je li za operaciju ili nije. Da, upravo je to, da kažem, jedna vaga. To je nešto što se izove, da kažem, tonzilarni problem, da li dijete operisati ili ne. Mislim da je ovaj jedan od faktora upravo to što su vrtići prenatrpani, znamo koliko se čeka na vrtić, mislim da nije čak ni obezbiđeno dovoljno prostora po djetetu, jednostavno te infekcije kružu uvijek s roditelju, nedomici uvijek imaju glavobolje da li dijete da upišu vrtić pa da ga posilije četiri nedelje ili da ga čuvaju kod kuće ko ima privilegiju. E sad da. što se tiče same operacije, ja kažem, tu treba dobro izvagati, nikada prilikom jednog ili dva ili tri pregleda ne kažemo, e ovo dijete moramo operisati ili treba operisati, nego jednostavno čekamo da vidimo da li će to hrkanje Aha. odnosno da li će to disanje na nos kod djeteta ili hranjenje samog djeteta. Nekada ishrana zna da bude problem jer dijete ne može istovremeno da jede i da diše da diši, na usta nego žuri onako sa ishranom i nama su sve to oznaci da taj treći krajnik neće se povući sam od sebe već da ga treba ukloniti moram da vam kažem jednu istinu da će dijete doživjeti duboku starost i ukoliko treći krajnik ne ostranimo međutim pitanje kvalitete njegovog života i naročito sna pored ishrane tu je i san koji ne odmara dijete znači dijete koje hrče, diše otvorenih usta često se budi umorno nezainteresovano sa podočnjacima Ovaj tako da moram vam reći jednu rečenicu to je e, operacija krajnika je operacija koja zna najviše da unapredi kvalitet života djeteta ukoliko su radi kada treba operacija krajnika kada ne treba zna da značajno degradira imunni sistem djeteta i upravo smo mi ti koji odlučujemo o tome i kažemo da ovo dijete treba ili ne treba operisati pedijatri često čuvaju te krajnike i mi smo tu sa njima Ovaj, veoma često u nekoj konfrontaciji Aha. jer onda oni mo traže često pomoć otvorenog ličite ovo dijete, ličite ovo dijete idite kod orla, trčite kad kažemo treba operacija oni su pa nemojte da operišete to dijete će imati često upale pluće a mi zapravo kažemo ovo dijete i ima problema sa plućima jer ima obstrukciju da. u nosu a je li svaka operacija trajno rješenje problema? ili i pa to sad, zavisi kad se sprovela? moram da vam kažem da recimo djetetu koje ostranimo nepčane krajnike ili tonzile zasigurno neće više imati gnojne angine Aha. to je sigurno što se tiče trećeg krajnika to je škakljiva situacija ta operacija se zove da kažem adeno odnosno parcijalno uklanjanje trećeg krajnika treći krajnik su vegetacije koje rastu i koje imaju da. tendenciju vraćanja tako da reći da ćemo definitivno ličiti problem ne da. bi bilo ispravno u velikom broju procenova situacija, moram reći iznad 90% da problem bude trajno riješen, ta se djeca preporode. Nevjerovatno je koliki napredak ostvare u roku od nepunih godinu dana, to su djeca koja se teško prepoznaju. Da. Ova ja moram da kažem da sam izuzetno ponosan na svoje male pacijente koji porastu, razviju da. se i jednostavno roditelji njihovi znaju da cijene kažem, taj napredak svog djeteta i kažu, vi ste djete spasili, nismo ga spasili, samo smo mu učinili život lakši. Da, ali to mnogo znači. Vi ste negdje možda i u prvim tim godinama života, ovaj prva stanica ovaj koju, koji roditelji obiđu na, na, putu jer upravo pokrivate te, te, ovaj, tu granu medicine ovaj, koja je najviše, ajde da kažemo čiji su organi najviše ugroženi u prvim godinama života. Dakle svakako i, i nos i grlo, a uho. I e sad interesuje me šta je to što je vama pružilo uh, roditeljstvo a da ste u svojoj struci primijenili jer rekli ste i sami da su vam uh, dosta pacijenata upravo ti najmlađi pa jeste mo iskreno moram da priznam da zaista nisam ni život razumio na pravi način dok nisam postao suprug i roditelj a siguran sam da isključivo ljekar koji je zadovoljan svojim porodičnim životom ispunjen kod kuće može biti vrhunski najbolji ljekar definitivno to uliva jednu veliku sigurnost razumijevanje prema pacijentima koji su roditelji koji dovedu dijete na pregled uh, tako da bih rekao da mi je tu neku zrelost sigurnost i stabilnost donio upravo taj porodični život odnosno uh, dijete kod kuće i ovaj, moram reći da tek sada i razumijem da, u punoj mjeri rođene koji dođu sa djecom koji imaju zapušenost koje boli uho ili grlo Uhum. Tako da sigurno da je to jedna posebna kategorija, ovaj posebna životna stavka, makar čovjek bio doktor nauka, ipak ta škola roditeljstva je jedna posebna, posebna škola. A, ta se diploma ovaj ne može Sada to se, to se znanje ne može stići, ovaj, steći na, na fakultetu. Da. A, e sad, ono što me još interesuje jeste kod tih dakle, ovaj, pitanja koje se tiču ovaj, ambulante. <laughs> Evo, klasičan primjer jednog sezonskog virusa, jeli? ili kakav, kakav je ovo virus koji sad, bogami čini mi se, rijetko mu je ko doli ovih dana, a opet i možda profesionalno ovaj, napregnutog glasa šta da radim u ovim situacijama. Iza kamere imamo Zoricu koja je profesor uh, i koja koristi svoj glas i uh, što u učionici i što uh, pjevajući u etno grupi Zora, pa nas sve interesuje kako da sačuvamo glas. Je li pa to, da. kao što Zorica kaže, potrošeni materijal? Pa evo ja ću krenuti od ovog prvog pitanja, to je da sam siguran sam da je vlada sezonski virus mm -hmm. i da je definitivno zaštite, ako nas išta ovaj COVID naučio, to je da je definitivno nošenje maske broj jedan zaštita lično za sebe ali i štititi je li druge ljude od sebe e, tako da najbolji način svakako jeste truditi se da se ne boravi pre, predugo u, u zagušenim prostorijama sa više ljudi ili sa ljudima koji su bolesni ili koji kašljuju meni je nažalost profesija takva da sam uvijek face to face sa pacijentom i najveći broj ljekara da kažem za vrijeme kovide iz moje struke da. bilo da kaže inficirano pa je najviše života izgubilo zapravo otorinolaringologa i anesteziologa, tako da bih rekao da je sama prevencija negdje jeli i ključ šetnje, topli na pici, ovaj, vitamini, odnosno bustovanje tog imunosistema, sigurno da najviše ovaj, znači da. za prevenciju, kao jeli zdravi stilovi života da. u smislu nekih treninga, šetnji. E, sa druge strane, što se tiče samo glasa, da, definitivno je ovaj, vaša koleginica u pravu, glas e, ima jednu, jedan nivo, ovaj, jednu svoju snagu koji se sa godinama gubi, e, glasnice su specifično građene kako kod žena tako i kod muškaraca, kod muškaraca su to jedne zimske gume, ovaj, taj mišić dok je ko žena ta jedna ljetnja guma i ta šara se sa godinama ovaj da kažem, smanjuje i tanji. Da, tanji, najbolji lijek za glas jeste definitivno ovaj odmor, svemena na vrijeme i inhalacije, svakako postoji jedna posebna oblast, otorinolaringologije, kažem, to je jedna veoma raznovrsna grana medicine, ni sam nisam bio svjestan dok nisam završio specializaciju koliko je šarenolika, pored doktora koji se bave audiologijom, tu su doktori koji se bave isključivo bojama glasa, odnosno bojom glasa, to su fonijatri, to je subspecializacija oblasti otorinolaringologije otorino koja se bavi isključivo ovaj bolestima glasa, oni uvijek savjetuju vokalnu, vocal rehabilitaciju, poštedu, povremene inhalacije, ovaj preparata sa eteričnim uljima, kako Aha. bi se glasnice na pravi način regenerisale, odmorile, ukoliko se desi promuklost kod vokalnih profesionalaca, svakako pregled ljekara, orla koji ima mogućnost pregleda glasnih Moram žlica. Moram li poput? pa dobro evo poslije emisije ne moraš <laughs> ovaj, svakako se savjetuje tako da se glas kao i sve ostalo naravno troši, čuva mm -hmm. i njeguje. ovo sam se sjetila da je rekao da ovaj prosto pacijenti moraju imati uput kada dođu, ali pretpostavljam za to uvijek ide na one neke drugarsko porodične veze. Moram li baš ovaj bode, da, svi mi smo bode. da preskočimo, ovaj, yes. svi bismo da preskočimo ova čekanja i, i e sad ide nam proljeće, svi mi koji imamo te ovaj polenske kijevice i alergije, prosto ne možemo da uživamo u tom najljepšem dijelu godine jer niko neće da shvati od ovih ostalih koliko to narušava kvalitet života. Alergija Aj, i kako, može li se uopšte nekako, da kažemo, ublažiti? Da, je, da možemo li se nekako pripremiti za tu sezonsku alergiju, da, da ona prosto, da, da, malo, da imunni sistem pruži neki malo bolji odgovor, da, da prosto lakše je podnesemo? Ovaj, potpuno si pravu i saglasan sa tobom u najvećoj mjeri, ovaj čak alergijski rinitis remeti kvalitet života, ovaj izaziva čak i u nekim slučajevima i radnu nesposobnost. To ovaj dobro znaju da kažem inostrani ljekari koji su mm -hmm. sproveli brojne studije vezano za hendikepe i bolesti koji, koji ih ovaj, izazivaju, <laughs> definitivno među top 3 bolesti svakako je alergijski rinitis. Mm -hmm. Prevencija jeste ključ uspjeha liječenja alergijskog odnosno mm -hmm. pacijenta koji je atopičar, koji je sklon alergijama. Uh, jedan od vidova svakako jeste i izbjegavanje alergena teško je uh, sigurno u gradu sa ovoliko zranila izbjeći sve te da kažem polenske napade definitivno i ovo toplije vrijeme vodi ka tome da biljke ranije cvjetaju i da on, mi moramo sve godine ranije mi se čini da, je, da, tako. da moramo ovaj, da treba napraviti razliku između cjelogodišnje i sezonske alergije grinji i prašina su svakako tu u toku cijele godine i te pacijente zaista teško ličiti. To su pacijenti koji ne smiju da spavaju u prostorijama sa zavjesama, sa ćebadima, sa tepisima. Sve to mora da ide ovaj van te sobe. Uz to definitivno koristi se i pripremna terapija. To je Aha. odlično pitanje. Mi pacijentima savjetujemo korištenje intranazavnih kortikosteroida, spreva čije nazive farmaceutske neću reći zbog reklame, i antihistaminika da. koji se uzimaju oralno. I to priprema znači prije samog prije cvjetanja, pojave, idealno je da pacijent ima taj kalendar, da kažem, sezonskih, odnosno polenskih roz, ovih, ovih uh, uh, reakcija, odnosno cvjetanja. Uh, također, idealno bi bilo da svaki pacijent ima tačno odrađen alergotest, da bismo znali Aha. Na što je tačno alergičan. Uh, ja uvijek savjetujem pacijentima da izbjegavaju šetnje parkovima, da izbjegavaju šetnje ulicama koje imaju veliki broj vegetacija, također nošenje naočare za sunce, jer se velika količina alergena lipi za oči pored nazalne sluznice i pored oralne sluznice. Svakako pacijenti moraju uredno da ispiraju nos, uredno moraju da ispiraju i oči nakon boravka u prirodi. E, hoću da čujem od vas šta znači kad napišete, kad je sve u redu sa pacijentom i napišete redovna higijena, uha ili nosa. Šta da. to podrazumljeva? Jer me nama se čini da samo kod vas to može da se uradi adekvatno, dakle to ispiranje a, ovaj, uha ili, ili nosa. Šta to znači za jednog lajka ovako kad mu kažete šta ja trebam da imam u kućnoj apoteciji? Pa ono što je idealno, jeli, što se tiče uha, evo napomenut ću da je uho za, zaista jedan savršeni sistem koji ima mehanizam samo tako da ne treba koristiti štapiće jer ćemo prosto rečeno samo taj cerumen gurnuti ka bubnoj opni, nešto ćemo možda pokupiti sa strane, ali onu glavnicu, da kažem, nećemo očistiti, tako da uho treba pustiti da se čisti samo, eventualno koristiti neke sprejeve na bazi maslinovog ulja koje taj cerumen znaju, da kažem, da razmekšaju, u slučaju da pacijent potpuno ovaj osjeti zapušenost ušiju, tu smo mi da pomognemo ispiranjem uha, što se tiče toalete nosa. Toaleta nosa podrazumio ispiranje nosa rastvorima morske soli. Mi ovdje da kažemo, baro imamo, jed, imamo i sreću i nesreću, imamo veliku vlagu u vazduhu i nažalost zbog toga sluznica značajno otiče i ovaj blokira disaj na nos. Tu su ti rastvori morske soli van sezone kupanja, a druga je ta je li, sreća da mi možemo sezonu kupanja započeti dosta rano da. i kupati se do kasno u jesene samim tim. Moram reći da je morska so jako, ovaj, ima velike blagodeti kada je u pitanju respiratorna sludnica i disanje na nos, tako da bih za toaletu nosa savjetovo ispiranje nosa minimum ujutru i uvečer šta da kažemo, dobro, to mi je ovaj, dobar podatak e, za vlagu, jer ja negdje sad ovdje uvijek gledam da se poistovjetim, e, jer uvijek kada bih rekla nekome ko nije iz bara da imam probleme, recimo, sa alergijom oni mi kažu, pa kako ti dolje s mora? Ovaj, kod vas je tako super sve, imate puno joda, ali to uvijek ne mora da bude blagotvorno, je tako? Tako je, tačno, jednostavno, bar je sredina koja ne prija ljudima sa ovaj sa sa smetnjama bronhijalnim da. da kažem plućnim bolestima srčanim bolesnicima upravo zbog Velike količine vlagi u vazduhu i djeca, to isto jako dobro osjećaju i stari ljudi, tako da život pored mora ovaj nekada nosi taj, da kažem, manji hendikep da. ali eto, uvijek su nam tu, blizu su nam planine da. i ja često ovaj, dobijem podatke od pacijenta koji odo iz bara na planinu i kaže, doktore, meni se tamo sve otvorilo, ja tamo tegoba nemam, ja kažem, da. to je zbog vazduha koji je gore suvlji, jednostavno da. nije tolika vlaga i to pacijenti definitivno osjete. Dobro, onda što nosi lijepo vrijeme i život na moru sa sobom jeste da se sladolet prodaje tokom cijele godine, a onda mi roditelji to branimo. Hoćemo li konačno da neko, to jest vi, odgonetnemo ovaj, ovaj tu, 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 famu oko, oko sladoleda zimi? Da li ide čaj isključivo zimi, a sladoled isključivo ljeti? Pa, ja vam moram reći da na, evo, na svom primjeru ja jako često sam znao i u toku specializacije u Beogradu da zimi konzumiram sladoled iz jednog prostog razloga što na taj način adaptiram grlo za spojašnju temperaturu koja je dosta niža od same temperature sladolede jer je vani nekada i minus 10 i da. minus 14. Tako da, e, nužno konzumiranje sladoleda ljeti ovaj, definitivno ne, razumijem ljude koji žele da se rasklade ili ugri u zimi, ali je definitivno dokazano da čaj hladi organizam nakon ovaj, konzumacije, ukoliko se koristi ili vruć. Čaj se prije svega koristi zbog svojih ljekovitih dejstava, ne zbog temperature. E, I moramo da razlikujemo dva stanja, to su prehlada i e, zapaljenje, odnosno upala. Prehlada je kada je organizam podhlađen, tada se definitivno ne savjetuju sladoledi ili hladni napici. Upalni procesi su kao jeli upala zgloba ili povreda kada se savjetuje stavljanje leda na ranu, odnosno na povredu. E? Tako da recimo pacijenti naši koji ovaj, prođu kroz proces tonzilektomije, odnosno operacije krajnika, se jako obraduju kada znaju da mogu da konzumiraju sladoled e? upravo jer se na mjestu, ostranjenih tonzila formira zapaljenska reakcija i ona se može ublažiti konzumiranjem sladoleda. A operacije kranjika se najčešće rade zimi, tako da. da sam nadam se odgovorio na vaše pitanje vezano za da, konzumaciju Jeste odlično i hladnih... nadam se da ovo djeca gledaju pa Pisa, će da se obraduju, a <laughs> roditelji ne baš tako. <laughs> ovo, jer uvijek da, da, ako udovoljimo djetetu pa se desi da se prehladi nakon nekoga dana, mi uvijek kažemo e, to je onaj jedan sladoled pored mora, a, dobro, ali dakle gnelio, dva... Da, možda, da, možda. Da. Dobro, interesu me još kad pričamo o tim zabunama jeste da ljudi često, pa i vjerovatno i vaše kolege koje nisu ovaj, specijalizirali to što vi jeste, pobrkaju bronhitis sa rinitisom ili kako se to već dešava. Rekli ste mi, često se liči pogrešna stvar. Nažalost, kroz svoju mm -hmm. dosadašnju praksu imao sam prilike da se susretnem sa mnoštvom djece koja su pogrešno liječena svih godina, pa tako imam prilike da vidim pacijenta od 15 ili 16 godina koji je uporno liječen od bronhijalne astme i dođe uh -huh. sa diagnozom bronhijalna astma, a sve vrijeme problem bude zapravo u nosu. Stvar je stvar prilično jednostavna i logična. Dijete koje ne diše na nos, više vazduha nepripremljenog diše tim plućima, kako je vazduh jeli, nekad hladan, nekad vlažan, nekad suvi topao, Vazduh jednostavno mora da ide idealno pripremljen na pluća jer je sluzo koža pluća veoma osjetljiva, naročito bronhija koja će odmah reagovati spazmom, tim napadom, ovaj da kažem, odnosno odbranom pluća od hladnog vazduha i pedijatar će nakon izvjesnog vremena postaviti dijagnozu bronhija mm To dite će se nažalost godinama liječiti pumpicama i nekada će kroz neku godinu doći slučajno na prelet kod ljekara ovaj otorinolaringologa koji će ustanoviti da dijete zapravo nema disanjenu nos. Tako da ovaj nos je prirodni air condition, odnosno klima uređaj našeg organizma koji vlaži vazduh, koji ovaj koji vazduh grije, koji vazduh čisti ili filtrira i tako pripremljen vazduh ide na pluća i ta pluća nemaju ovaj problem. To mm -hmm. dakle, je dakle idealno, disanje je kroz nos. Disanje na nos. Nosem se pravilno diše i nikako drugačije disanje na usta je nepravilno disanje i mi kao ljekari ORL znamo da pacijentu pomognemo da na pravilan način na nos ovaj diše i na taj način, ovaj da kažem, mnogo mno što djece spasimo lutanje i nepotrebno uh -huh. liječenja i popravimo taj kvalitet života. Dobro. A kad govorimo o devijacijama nosa, da li se tu uvijek tom operacijom rješava trajno problem? I tu imamo dakle, ono, da ono on odklonimo možda nešto pa... malo estetski popravimo, ali se problem ponekad vrati. Da li je to istina ili je to samo eto da kažemo neka Moram riču. da kažem da se često, često ovaj, operacije devijacije nosa poistovjećuje sa estetskom operacijom nosa i često ljudi koji dođu Ona da bude često <laughs> Jeste, no, pacijenti očekuju da im se estetski riši nosa, ali ne. Mi, ljekari, otorinolaringolozi, veliku pažnju posvećujemo samoj funkciji nosa, tako da a da li je moguće ćem... da ga i estetski sredite, konkretno ovdje u našoj bolnici? U našoj bolnici za sada ne, zbog Dobre. toga ću nastaviti da sedu u kojem odlazim u dok ne postignem taj nivo ovaj sposobnosti edukacije. Zaista želim da ti nosavi izgledaju evropski i svjetski, pa ću, neću za sada eksperimentisati sa tom operacijom ono što mi kao oral ljekari se trudimo da postignemo, to je ta ljepota koja diše, odnosno nos koji lijepo izgleda i koji, da kažem, uredno i fino diše prevaskodno je bitna ta operacija disanja na nos. Mi se bavimo tom nosnom pregradom <gled> i strukturama nosa koje se nazivaju nosne školjke koje se nalaze unutar nosa koje mogu da obstruiraju disanje na nos. Sama operacija je za pacijenta bezbolna jer se nalazi u opštoj anesteziji, radi se kroz mali rez, nos se spoja ne mijenja, ne otiče, ne boli. Nema nikakvog lomljenja. Lomljenja ima, ali nekih struktura koje su po dubini, a ne spoja. Ja kažem, nos je spoja samo jedna trećina još minimum dvije trećine do recimo tri četvrtine se nalaze u samoj unutrašnjosti mm -hmm. ovaj, lobanje koje mi moramo da riješimo nekada i uz pomoć tog lijeta i čekića, mm -hmm. nekada i ne. Uh, ovaj, istakao bih da uh, plastični hiruzi rade isključivo estetski izgled nosa, pa se desi da pacijent koji traži nos Michaela Jacksona ili Selme Hayek završi sa teškim disanjem na nos, jer se značajno smanji kapacitet nosa, a logično je da kada je kapacitet nosa manji, ovaj, disanje bude lošije. Zato plastični hiruzi često vole da u toku operacije bude prisutan i otorinolaringolog i da timski taj nos, da kažem, estetski riješe, a da se oral ljekar pobrine za disanje na nos koje je veoma važno, da ne kažem, i važnije od same estetike. Tako je. A kad govorimo o operaciji ušiju, to radite, je li to klasična estetska operacija, ono što radite u barskoj bolnici ili imaju drugih komponenti? To je zaista najčešća operacija koje radimo, te ostojeće ušne školjke sa remodelacijom hrskavice. Tako ukoliko si. mi procjenimo da je hrskavica nekim mjestima, da kažem, nedovoljno razvijena ili da je treba obraditi, radimo i to, ali svakako primarni problem zbog kojeg se pacijenti javljaju upravo ta uša školjka koja odstoji za više od 45 stepeni u odnosu na ovaj tu kost koja se nalazi iza uha koja se naziva mastoid, onda je naša uloga da te uši učinimo manje vidljivim, ne previše naravno, nego u nekoj korektnoj mjeri. A koja je I... donja granica kad govorimo o godinama pacijenta? Pa recimo najmlađeg pacijenta kojeg sam ja operisao je pacijent koji je imao 6 godina, i tu je veoma važan psihički aspekt jer je to dijete bilo veoma zrelo za svoje godine, ovaj, bilo je u stanju da čitavu operaciju izdrži jer se operacija ovaj, izvodi u lokalnoj anesteziji da. i veoma rijetko u ovaj, opštoj, to je ukoliko neko dijete ima, ovaj, ukoliko je ometeno u razvoju pa ne može u toku same operacije da se Šest godina ukoliko je uho dovoljno razvijeno i tu naravno postoji nekoliko izuzetaka od pravila. Uh, ukoliko je ušna školjka dovoljno razvijena i zrela da. da mi sa njom možemo da radimo da možemo biti sigurni da to uho neće dodatnim rastom kompromitovati izgled uh -huh. onda pristupamo operaciji što se tiče gornje, gornje granice nisam operisao pacijenta starijeg od 40 godina ovaj, moram da napomenem da je operacija do 16. godine besplatna jer se smatra da do tada roditelji djeteta mogu na vrijeme reagovati, svoje djetu usmjeriti uh -huh. preko 16. godine je već naš fond tu operaciju ne prepoznaje kao besplatno i onda mm -hmm. se ta operacija da kažem plaća. Dobro, i još kad govorimo o ušima jedna stvar me je uvijek interesovala a tiče se prosto ovog razvoja tehnološkog kojim, kojim smjedučujemo svakodnevno, pa možemo jeli, da multitaskujemo, tako se to danas kaže, da radimo više stvari od jednom i onda bismo mi da imamo sve vrijeme slušalice u ušima, a da radimo, da kucamo, ne bu slučaju da neko nazove, pa onda ne kažem kome je to u opisu posla, svakako da, ali pa idemo pijemo kafu, pa dok smo i na kafije nema potrebe, mi držimo te slušalice u ušima, koliko je to zapravo dobro i da li u stvari ima posladica? Pa ovako, definitivno je to jedna, ovaj, da kažem, opcija tehnologije koja nije baš najprirodnija. Da. Jednostavno, uho nije razvilo do te mjere mehanizme zaštite ukoliko je izvor zvuka tako blizu bubnoj opni, odnosno bukvalno na samoj bubnoj opni mm -hmm. i definitivno bi kroz duži period korištenja ovaj takvog uređaja došlo do nekog stepena oštećenja sluha koji bi kasnije iziskivao rješenje u vidu slušnog aparata tako da definitivno ne preporučujem ovaj, slušalice da u toku vožnje definitivno ukoliko uh -huh. ljudi moraju razgovarati ovako da kažem najugroženija je ta kategorija mladih gejmera koji koriste jake slušalice koji igraju te igrice koje imaju vatrena oružja ovaj, da kažem u toku igre i ti pucnjevi definitivno oštećuju sluh jer je to jedna ogromna količina buke isporučena za kratki vremenski period i upravo su to zvuci koji su najopasniji. Dakle, manje je opasna buka koja je kontinirano niža, odnosno na onu koja je nagla, ta akutna akustična trauma zaista ostavlja veliki stepen oštećenja na uho, u početku su to privremena oštećenja sluha, kasnije postaju trajne i nažalost jedino rješenje bude slušni aparat. Dobro, imam još jednu temu o kojoj bih razgovarala. Nisam sigurna koliko ste prava adresa za, za to, ali bih voljela da čujem vaše e, stručno mišljenje koje svakako možete dati. E, tiče se ove vakcinacije. Možda nije zahvalno govoriti o njoj, ali negdje kao roditelj ja osjećam moralnu obavezu da pitam nekoga ko dolazi iz vaše struke o tome e, šta će se desiti ukoliko se ovako loš trend nastavi i da li kako da se edukujemo malo bolje o svemu tomu od čega smo čini mi se odustali kao društvo kako se desilo da, da odustanemo od nečega što je fakat unaprijedilo odnosno ajde pomoglo ljudskoj vrsti ako ništa nemamo moram mora reći da je zaista i spasilo ovaj ljudsku vrstu ja sam za vrijeme studija imao priliku da posjetim i pasterov zavod na kome je moram da. reći izmišljena vakcina protiv bjesnula <laughs> e, zaista e, na standardnu vakcinaciju gledam kao na nešto što je e, obaveza. Ja ću kao roditelj svakako svoje dite vakcinisati svim redovnim vakcinama koje se savjetuju. E, moram reći da e, definitivno i razumijem roditelje koji ne žele da vakcinišu svoje dite. Zapravo ih ne razumijem, nego smatram da... E, Opravdanje za neke stvari koje se definitivno dešavaju češće nego ranije kao što su te ti poremeće i pažnje ili mm -hmm. odnosno autizam koji je dosta širok ovako pojam traže u samoj vakcinaciji. Zapravo mislim da je ključ svega u tehnologiji koja je predostupna djeci čija je pažnja definitivno poremećena prevelikim bojama, tonovima, a ne MMR vakcinom koju sam i ja redovno jeli primio. Smatram da ranije nije bilo toliko tih poremećaja pažnje zbog toga što tehnologija djeci nije bila do te mjere dostupna. E, nažalost, ja svjedočim tome da ispred zgrade u kojoj živim, gdje je nekada bilo sjase djece na ulicama, više nema nikog, da su svi na mobilnim telefonima, prate neke, ne znam, youtubere, gledaju neke crtane filmove koji su zaista, ovako da kažem, traumatični i onda nije ni čudo što u tom, tom stepenu djeca... Najlakše roditelju dati mobilni telefon djetetu i reći igraj se, a ne poslijediti mu pažnju, ne igrati se sa njim, ne fokusirati mu pažnju na jednu stvar u Su, toku dakle, igre. Znači, konstantno ispoljeni video, vizualno, vizualnim i audio nadražajima. Dakle, Jest. vi ste tu, tu ovaj, izloženi tome, a nisu djeca, čini mi se, u tom uzrastu spremna prosto da ih prime i da ih obrade na adekvatan način. Jeste, moj eto, definitivno odgovor bi bio, ovaj saglasan sam sa tobom, bio dajte djeci vakcine na vrijeme, a mobilne telefone im dajte što kasnije. Isto, isto na vrijeme, ali... Na vrime, da, ali kasnije da, definitivno da, su pravi. postali ovaj realnost, tako da... Da. E, dobro, za kraj nam je ostalo da, da pričamo o tome šta će se sve desiti u Barskoj bolnici, imate li kakve planove. Nismo, čini mi se, pomenuli da kako ste rekli, čini mi se da što uvijek imate jedan aparat koji, kojim se mjeri sluha, to ranije nije bilo, je li tako? Jeste, pa eto, ja moram reći da za nekih godinu dana rada mogu u bolnici, ja ću reći imao sam i privilegiju da nadam se budem eto po pionir po treći put otvrnu ringologijom u gradu i da se orala više nikada kao grana neće ugasiti u našoj bolnici. To mi je zaista velika želja, a u prilog tome ide to da dobijem i svog mlađe kolegu i ću da su pored opreme, da je kadar Nešto što je ključno za razvoj zdravstvenog sistema, dakle možemo imati opreme koliko god hoćemo ako nemamo ljekare koji će se njima da rade ili obrnuto možemo imati ljekara koliko god hoćete ukoliko nemamo opremu sa kojima ima da rade, imaju da rade, sve nam je džaba, dakle bez alata nema zanata. Ovaj moram reći da eto za godinu dana sam uspio da kroz neke donacije obezbijedim ovaj hirušku opremu za ove operacije koje smo pomenuli a također smo dobili aparat e, za snimanje sluha, takozvani audio timpanometar. dok je timpanometrija jedna metoda koja se najčešće radi kod djece izvodi radi provjere stanja srednjeg uha, ovaj kod starih se audiometrija radi za ovaj da kažem mjerenje tog nivoa, odnosno praga sluha. Tako da sada u Barskoj bolnici pored operacija možemo da radimo i snimanje sluha, što je rekao bih unaprijedilo ORL kao granu našem gradu za nekih e, 60%. Ostaje nam dalje nabavka mikroskopa, nekih kamera za nos kako bismo jeli, stigli negdje i ponudili zdravstvenu zaštitu kakvi naši sugrađani ovaj, zaslužuju i tu moram reći velike nade polažam svoga mlađe kolegu i njegov entuzijazam eto da negdje eto, zajedničkim snagama dobijemo još opreme vrijedne koja će nam omogućiti da izvodimo operacije koje smo učili na Vojno-medicinskoj akademiji na taj način da kažem pružimo jednu evropsku njegu našim pacijentima koji sam siguran da zaslužuju u državnoj ovaj ustanovi. državnoj ustanovi Marko ja sam, ja vjerujem da, da ćemo mi tek za vas čuti a onda ćemo imati eto prilike da vas ponovo ugostimo jer nekako odišete nekom zdravom ambicijom i nekim lijepim planovima, nekom vjerom u ljepše vrijeme koji će doći, tako da se radujem i vašim uspjesima i radujem se da ponovo pričamo ovdje, pa možda ne ovo, možda u nekom većem obicu, ajde zašto da ne i to, ovaj, i da, da zaista sumiramo opet za koju godinu neke, neke dobre utiske i rezultate. Hvala vam što ste bili večeras naš gost i eto, mi ćemo se gledati ako ništa ja sa vama, a vjerujem i moje kolege i, i koji su ovaj put možda tek čuli za vas. Hvala ti najljepše na gostoprimstvu. Ja ću se uvijek svaki put, evo, to od, ovaj, odgovorno tvrdim i obećavam da će se uvijek odazvati tvom pozivu, da ćemo do naredne prilike ovaj, svi napredovati i da ćemo biti zdravi prije svega. Tako dakle, je, to ono što nam je potrebno. Tu Hvala. sam da vam u tome pomognem. Hvala. Hvala i vama što ste bili uz ovaj podcast. Vidimo se i sljedeće srijede na našem YouTube kanalu, točno u 18 časova. Pozdrav!